Gledajte točku na tjedan, kreće naša redovna rubrika u kojoj najvažnije događaje tjedna komentiramo s gostima iz medija u studiju do moga. Pozdravljam kolegu Mislava Bagu s Nove TV. Dobro jutro, Mislave. I Hrvoja Krešića, kolegu s N1 televizije. Hrvoje, dobro jutro i tebe. Dobro jutro. Nasilje i pucnjava na Markovom trgu koja se dogodila u ponedjeljak u ranim jutarnjim satima, naravno, obilježila je definitivno tjedan za nama. Kolege, dugogodišnji ste reporteri, 90% vaših javljanja je na kraju zapravo s te pozicije. Kako ste se osjećali kada je stigla ta vijest, Mislave? Pa mislim, bilo je šokantno, ali s obzirom da smo mi svi bili svjedoci onoga performansa Živog zida, kada su one lubenice letale ispred Banskih dvora, tada smo zapravo, se svi, Hrvoje zna, dobro razgovarali kako je puka sreća zapravo za nas, za obične prolaznike, za turiste, da se ne dogodi veći eksces. Niko naravno nije imao primisli ovako nešto, jer tamo uistinu Markov trg je otvoren. Vlada je uistinu liberalna. Ja sam proputovao Europe i činjenica je da nema europske vlade gdje ti možeš se sfotografirati ispod prozora premijera, kao što se može kod nas da to raditi, da su uistinu tamo policajci sa normalnim oružjem, za razliku od drugih zemalja gdje u Njemačkoj, Hrvatskoj, ako se ne varam, kod kancelarke su s dugim cijevima stoje i velika je ograda. Prema tome, je šokantno je to sve bilo za gledati i vidjeti, i samo sam se pitao u tom trenutku šta bi bilo da je kojim slučajem taj čovjek ili nekoliko tih ljudi došlo u srijedu ili u četvrtak u 9 ili 10.30 gdje je puno više ljudi, gdje je puno više novinara, turista, kako bi to mogao biti masakr? Hrvoje, za tebe zapravo isto pitanje. Gotovo da si inventar u ranim jutarnjim satima oko 8 na otvaranju naše emisije Novi dan. Obično ide to javljanje s Markovog trga. Zapravo su kolege izbjegle zaista strahovitu nesreću pukom sreću. Da je bilo samo par minuta ranije, vjerojatno bi oni bili moguće zahvaćeni ovim činom, iako ako ćemo suditi po onoj snimci koju smo jučer imali prilike vidjeti, onaj civilni službenik, onaj službenik vlade koji je izlazio iz zgrade vlade, očito zaista nije bio meta i nije pucano po njemu. Vođeni tom logikom možemo pretpostaviti da se možda ne bi pucalo ni po kome nego po policajcima, što cijelu stvar ne čini ništa manje gorom ili šokantnijom. Ovo što govori Mislav, dakle, bilo je izvjesno nekako očekivati nakon ovog, ne nužno da će se dogoditi nešto ovako ružno i ovako opasno, ali naprosto da bi nekih incidenata na Markovom trgu već prije ili kasnije moglo biti. I s jedne strane, u redu, Hrvatska nije toliko globalno vidljiva i hrvatski lideri nisu toliko globalno vidljivi, niti ima povijest terorizma, pogotovo unutarnjeg terorizma, da to tako kažemo, poput Ujedinjene Kraljevine, pa čak i nekih drugih država, pa da onda razina sigurnosti nužno toliko visoka kao što je Downing Street u Londonu ili ured kancelarke Merkel. Nisu recimo mjere u Luksemburgu, pa čak ni u Mađarskoj toliko visoke i neprobojne, ali su više od onoga što je do sada bio slučaj na Markovu trgu, gdje je zaista ovo što kaže Mislav, dakle, bilo ko, bilo kad, u bilo kojem trenutku može doći pod prozor, ući u vladu, slikati se. Ne mora to naravno nužno samo po sebi biti loše, ali ostavlja prostor, nažalost, situacijama poput ove kako smo imali prilike vidjeti. Kolege, pogledamo sad zapravo prilog od tog dana, od ponedjeljka, da se podsjetimo kako je zapravo bila taj prvi dan, te prve reakcije, pa ćemo se vratiti u studio dalje komentirati općenito sigurnosti u Hrvatskoj i posebno sigurnosti na Markovom trgu. Trgom Svetog Marka prolomili su se krici ranjenog policajca. U pomoć mu je pritekao tko god je stigao. Ja sam hodal iza vlade i onda sam čuli neku buku. Mislim sam da bacaju kamenje i ove cigle od potresa na kamion, tako i bilo prošli dan sam čuo takvu buku. I onda me zvala kolegica da je pucnjava, da se sakrijem. I onda kad sam hodal tu blizu, sam vidjel policajca na podu i ljudi oko njega, kolegica, mislim, gospođa iz dućana i čovjek koji radi u vladi, i su mu pomagali. Ja sam stavio moj kaput, drugi kaput, sad krvav, i čovjek bilo u velikim bolovima i probali smo ga tješiti. Gospođa iz dućana lijepo mu govorila i baš je bilo u velikim bolovima. Iako je napadač tada bio na slobodi, nitko nije dvojio. Ja sam čovjeku nosila vodu i krpu da mu stavimo na čelo.
ovoga. Na glavi? Ne, nije imao na glavi, nego sam ga tješila. Da. Jel ga je boljela? Iako je riječ o minutama, dočekati hitnu pomoć činilo se kao vječnost. Možda se namačeno dugo, ali stvarno onda čovjek u kojoj leži mu je sigurno bilo činilo za uvijek. Ali evo, radili smo kad smo mogli vodu, trčali svugdje da mu nešto donesemo i tješimo i ovaj, evo, baš mu je bilo jako teško. A je li policajac bio pri svijesti? Je, skoro se bio pri svijesti i ovaj, razgovarali smo s njim i bilo velikim bolovima. Dok je hitna bila na putu, sudbina je htjela da se na Trgu Svetog Marka zatekne vozilo saniteta iz Zaboka. Policija i mi smo vidljiv vozilo saniteta i onda smo ga ovoga zvali da dođe u pomoć dečku. Dok su ga ukrcavali u vozilo, trgom je prošao i ministar zdravstva Vili Beroš. Da, bio sam gore u trenutku pred kraj samog zbivanja, nisam svjedočio pucnjavi. Ja sam prolazio u automobilu kada je ranjena osoba, sada to znam, tada to nisam znao, dakle bila ukrcavana u automobil hitne pomoći, bila je prekrivena dekom, osobno nisam vidio krv, niti da se nekom pruža hitna pomoć ili da je bilo kakvo urgentno hitno zbivanje. U vrijeme napada premijer Plenković nije bio u Banskim dvorima. Prvi je na mjesto događaja došao drugi čovjek vlade. Prođite sve strane trafike. Premijeru, možemo kratko? Nešto kasnije stiže i premijer uz pojačane mjere osiguranja. Nakon pucnjave napadač se udaljio prema Tuškancu. Ja sam probao im reći da je moja kolegica ga vidjela i probao sam razgovarati, ali stvarno nisam. Što ste rekli da je vaša kolegica vidjela počinjenje? Je, bilo, ne bilo mletačko, ni trčao mletačko. Je li vam rekla? Zato me zvala da se sakrijem, da spazim. Je li vam rekla, je li imao sa sobom oružje, što je vidjela? Čula je pucnjavu, pogledala kroz prozor i vidjela kad trče u mletačkoj i ovaj, brzo me zvala da se sakrijem. Napadač u to vrijeme odlazi prema Tuškancu gdje si oduzima život. Policija je to saznala jer su ih stanovnici obližnjih ulica zvali nakon što su čuli pucanj. Sve se to dogodilo u blizini škole. Ja sam jedino na tren dala da se nekakvih 20 minuta zatvore, zaključaju vrata dok nisam bila sigurna da evo zapravo završio događaj. Čisto da evo djeca budu sigurna, dakle zaključali smo vrata. Stanovnici Gornjeg grada u šoku. Došao sam samo da vidim šta je, čujte, ali učinilo mi se da možda policija upozorava nekog i tako, ali nisam znao što se dešava. Ovoga nije bilo za vrijeme rata. Očevid na Trgu Svetog Marka trajao je satima, ali policija ne otkriva previše detalja. Mogu vam reći sljedeće, da je drugi policijski službenik, znači također upotrijebio vatreno oružje prema počinitelju. U toj razmjeni vatre, ovo što sad vi govorite, tek će se očevidom precizno i detaljno potvrditi, znači koliko je ispucano streljiva i u kojem smjeru i tako dalje. Motiv ovog napada još se ne zna. Tek objava na mladićevu Facebooku, koji je umeđu vremenu obrisan, otkriva da je bio razočaran u sustav i državu. Zoran Pehar, N1, Zagreb. Evo kolege, dakle vidjeli smo prilog od ponedjeljka, od tog dana izašlo je međutim u javnost dosta novih informacija, jučer i snimke nadzornih kamera i sa Sabora, čini mi se vlade i Ustavnog suda, ako se ne varam, o tome kako je cijeli te grozne minute u ponedjeljak rano ujutro oko 8 sati, kako je to izgledalo. Hrvoje, je li po tebi logično i opravdano da je policija objavila te snimke, pa čak i neke vrlo eksplicitne snimke i kadrove ranjavanja policajca? Ne, nije mi to ni jučer bilo jasno. Činilo mi se već nekoliko dana da se ide u smjeru objave te snimke. Ne znam što je javnost time dobila, osim opasnosti da ta snimka nekoga koji je već i ranije simpatizirao ovaj čin i motive počinitelja potakne da ode u tom smjeru. Ne vidim što smo to dobili ovom snimkom, a da nismo mogli dobiti konferencijom za medije gdje bi bili činjenično opisani apsolutno svi trenuci, svi detalji uz pomoć grafova, tlocrta, fotografija, ali ne snimke.
priroda medija u vremenu u kojemu mi živimo je takva da je video vrlo podložan manipulaciji, da se video vrlo, vrlo intenzivno konzumira i da se ne čita baš više toliko vijesti i ne vodi se toliko računa o činjenicama. Tako da, možda najbolji način na koji opisati kako se nositi s ovakvim situacijama, postavljanje pitanja koje često postavljam ovih dana, odnosno jučer, sa nekim čak i kolegama s kojima se ne slažem, koji možda nisu u krivu, možda sam ja u krivu, ali iz moje perspektive mi se čini da je jako dobro što nikad nismo vidjeli niti jedan jedini kadar pokolja na Utoji od Andersa Breivika, odnosno pokolja u Christchurchu. Jer ako ova snimka i služi tome da pokaže koliko je to zaista bilo duboko promišljeno, hladnokrvno, opasno i koliko postoje tu komponente terorizma, ako se to radi na uzorku od 100 ljudi i od njih 99 kaže da ovo je zbilja grozno, sve ovo što govore o vladi ima smisla, ali jedna osoba od tih 99, od tih 100 u odnosu na ovih 99 kaže ok, idem sad ja po svoju pušku, on nije dovršio posao, idem ja to napravi do kraja, onda ta snimka i njeno puštanje nema nikakvog smisla. Mislave, kakav je tvoj stav o ovome? Dakle, poznate su smjernice izvještavanja u ovim situacijama, zapravo je mi novinari ne bismo trebali pokazivati niti kadrove pucnjave, pogotovo ne kadrove ubojstva, to je zapravo strogo zabranjeno. Međutim, čini li ti se logičnim ovo objašnjenje policije da su snimke pustile jer su zapravo i po društvenim mrežama i javnosti krenule koje kakve špekulacije o tome što se zapravo tamo, što se tamo dogodilo, a vidjeli smo bome i brojne simpatije za ovakav bezuman čin napadača? Pa zapravo imam podijeljeno mišljenje oko toga. Da, s jedne strane je to šokantno kad te to pogledaš tu snimku i ti vidiš da kako taj ubojica kreće i vraća se, puni šanžer i ranjenog policajca još ispaljuje metke, ali bojim se da je to samo hrana za stotine tisuće frustriranih, razočaranih ljudi diljem Hrvatske koji, ovo što je Hrvoje rekao, gledajući tu snimku misle, on nije uspio, možda bi mogao ja. Ne znam ni sam, mislim da je policija išla sa tom teorijom što smo vidjeli jučer na tiskovnoj konferenciji, mi ćemo vam pustiti snimku i iz nje će vam biti sve jasno i vi donosite zaključke. No, bojim se da je policija od samog početka, jučerašnja tiskovna konferencija gospodina Miline me nije baš uvjerila. Bio je loš komunikator, da tako kažem. Ovo je uistinu prvi puta da se na sjedište vlade puca. Vlada je od samog početka morala imati i trebala imati jasnu komunikacijsku crtu, a da nema onda ovih njihovih tumačenja drugog ili trećeg dana, pa evo po društvenim mrežama se piše ovako, pa mi moramo... Jučerašnja tiskovna konferencija, kažem, mi nije baš davala samo uvjerenja da policija je uspjela sve to rekonstruirati kako oni to tvrde da su rekonstruirali. A što se tiče medija, da, velika je odgovornost i velika će odgovornost biti nas i je u razdoblju koje dolazim upravo zbog tog govora mržnje, upravo zbog svega što smo imali prigode čitati nakon objave koja je vidljiva na Facebooku, komentari zapravo običnih ljudi koji mu daju potporu. To je po meni zapravo taj ponedjeljak bilo najšokantnije kada sam gledao te komentare ispod puni razumijevanja, odobravanja i to je zapravo i stanje ovog društva. I to je zapravo jedna velika opasnost. Je li u takvoj situaciji po tebi, Mislave, legitimno ono što je uslijedilo, a to je zapravo privođenje i na informativni razgovor, pa onda praktički uhićenja pojedinih osoba koje su na društvenim mrežama prijetile smrću visokim dužnosnicima? I da i ne. Ali se otvara Pandorina kutija. Da li to znači da ćemo buduće za svaki takav govor ili prijetnje svakom dužnosniku hapsiti po Hrvatskoj? Nismo do sada imali prigode takve situacije vidjeti. Ja mislim, dijelom je predsjednik u pravu kad govori o tim prijetnjama koje se upućuju dužnosnicima. O tome se ne obavještava javnost, o tome se ne priča. To rade službe sigurnosti u ovom slučaju ili SOA ili policija ili kriminalistička policija. To su stvari koje nisu za javnost. Prijetnje koje se upućuju državnim dužnosnicima se odrađuju, ne kažem u tišini, odrađuju se kako se trebaju odraditi svugdje normalnom svijetu, a ne da
sad ćemo mi svaki dan dobivati informacije ko je dobio pismo prijetnje, ko je dobio nekakve ove kuverte sa bijelim prahom. Mislim da to onda će sve skrenuti pozornost u sasvim drugom smjeru. Hrvoje, za tebe pitanje, Mislav je rekao, nije uobičajena praksa da se objavljuju prijetnje koje primaju visoki dužnosnik, međutim, također imamo potpuno novu, vrlo opasnu situaciju da je, ne znam, po prvi puta u 30 godina Hrvatske države zapravo se povuklo oružje i pucalo na zgradu vlade, na osiguranje, na policajce koji tamo rade za sitne plaće. Jesu li mjere koje su uslijedile, mjere osiguranja Markovog trga, odgovor na tu situaciju? Mogu li one potrajati i kako uopće riješiti problematiku osiguravanja tih najviših državnih institucija koje su zapravo smještene na vrlo nezgodnom mjestu? Da, to je pitanje koje već dugi niz godina, usudio bih se reći, i doduše potiho i ne toliko vidljivo se postavlja, jer je zaista pitanje koliko je uopće Markov trg mjesto koje se može osigurati. Uostalom, sjećamo se one priče sa Kolindom Grabar-Kitarović kad je željela seliti u Visoku koja je nekih 100-200 metara zračne linije od Markova trga, pa je tad već bilo jasno da je taj dio grada naprosto sigurnosno vrlo izazovan za upravo osiguravanje i za nekakvu stabilnu, vidljivu, jasnu, čistu situaciju. Gore žive ljudi za početak, gore je crkva, gore su 3-4 vrlo, vrlo važne, najvažnije hrvatske institucije hrvatske države i dakle, užasno je lako doći iz jedne ulice reći, ne znam, da ste bili kod nekoga na kavi do prozora vlade ili do prozora sabora i pitanje, naravno, koje se dugo vremena postavlja je, treba li hrvatska institucija države, barem ovaj operativni dio, prebaciti negdje drugdje, a ovaj gore na Markovu trgu ostaviti za nekakve ceremonijalne prigode ili ne. I to je bilo nekoliko inicijativa, ali se to nikada zaista nije dogodilo. Niko za to nema ili hrabrosti ili dovoljno odlučnosti, jasne vizije što i kako raditi i tako dalje. Ovo što se događa na Markovu trgu, naravno da je odgovor na situaciju od ponedjeljka. Pa niti prije mjesec dana smo imali onu situaciju s lubenicama pred vladom i tada je Andrej Plenković Davoru Božinu na sjednici vlade jasno rekao, učini nešto s Markovim trgom. To se u tih mjesec dana naravno nije dogodilo. Neko će reći da to nije bilo svačano ozbiljno, neko drugi će reći da nije bilo naprosto dovoljno vremena da se možda nešto konkretno isplanira i promijeni na Markovu trgu. Iz vlade najavljuju da ovo neće trajati, da je ovo privremeno rješenje, da će se tražiti način kako da se istovremeno podigne razina sigurnosti, što je apsolutno nužno, oko toga nema nikakve dileme, ali da se istovremeno zadrži jedna razina i otvorenosti koja je postojala do sada, dakle i što se tiče javnog okupljanja na Markovu trgu i što se tiče naravno slavljena svete mise, jer je tu i ta komponenta vjerničkih potreba koji idu tamo na misu, koji slušaju tamo misu, gdje se održavaju svete mise za neke ponovo važnije prigode i tako dalje. Tako da na vladi je sada da nađe tu ravnotežu, a najvjerojatnije bi najbolje rješenje dugoročno bilo otići s Markova trga, zadržati ga kao mjesto ceremonijalnih političkih proslava, ali i operativu i dnevni posao možda preseliti negdje drugdje. Ako smijem samo, mislim, sad smo svi mi inspektori, svi su najpametniji, svi znaju šta se trebalo napraviti. Činjenica je kad su te lubenice od Živog zida bačene, da je poslije toga policija stajala da spriječi dolazak automobila na sam Markov trg. I to je bilo vidljivo da je bilo malo više. Ovdje govorimo o civilu. Mi imamo uvijek u Hrvatskoj histerične reakcije, kod nas je od do. Mi smo, policija donijela zapravo reakciju ko kad je krenula korona, kao što znate. Automatski smo zatvorili Markov trg. To nije rješenje. Da se poslužim riječima ministra Beroša, mi ćemo, kao što živimo s koronom, morati živjeti sa činjenicom da ovom zemljom možda hodaju ljudi koji misle da oružje mogu rješavati stvari dolazeći iz predsjedišta državnih institucija i pokušavajući nekog eliminirati. Mi ne možemo sebe sada zatvoriti. Mi ne možemo kopirati izraelski model. I nema osim toga apsolutne sigurnosti. Treba se naći neko rješenje kojim će se, to što kaže Hrvoje, pomiriti taj život. Gornji grad je zapravo najposjećenija turistička atrakcija grada Zagreba. I sad,
proći će korona. Možete si zamisliti kako bi to sve trebalo izgledati ako to bude zatvoreno. Markov trg je proživljavao te sigurnosne uspone i padove. Ja se sjećam, do 2001. ako se ne varam, uopće nisu postojale kamere oko Banskih dvora. Tek kada su počele se krasti slike u Banskim dvorima, tada su se stavile kamere. Tada se stavio policajac na onu ulicu sporednu s kojom dolaze uglavnom premijer i ove ministri i štićene osobe. Prema tome, mi smo korak po korak tamo imali to osiguranje. Naravno da je to osiguranje daleko ispod onoga koje gledamo po vani. I ovo što Hrvoje kaže, nemojmo se uspoređivati ni sa Njemačkom, ni sa Amerikom. Trebamo naći neki svoj hrvatski put, da živimo i da budemo svjesni da nažalost takovih ljudi ima koji misle da oružje mogu rješavati svoje stvari, ali treba naći neki balans da se to pomiri, seliti. Možda, samo to može trajati godinama, trenutno to nije prioritet. Čini mi se da dugoročno bi to, ovo što je predlagao Hrvoje, moglo biti rješenje, zapravo da nemamo svaki dan činjenicu da moraš štititi najviše državne dužnosnike i da time opterećuješ čitavo povijesno i kulturno središte Hrvatske i Zagreba. Nataša, jedan, evo, samo probajmo si razmisliti da se ovo dogodilo u 9.30, u srijedu ili četvrtak, kada je Markov trg uglavnom pun, em turista, em novinara, prolaznika, nebitno koga, da su tamo tri osobe došle sa ruksacima koji su mogli ličiti kao turisti i da je tamo napravljen masakr. Koliko minuta bi trebalo policiji da osiguraju taj prostor, štićene osobe, da ih evakuiraju? Mi govorimo o ponedjeljku, sad kad probamo rekonstruirati, 8 sati i 5 minuta je. U oko 8.30 uglavnom dolaze vladini službenici, premijer u tom trenutku dolazi. Da, ti policajci koji su tamo bili, oni su bili isto pogubljeni. Prvi put u životu im se to događa, treba im štićena osoba doći ili kreće prema Markovom trgu. Ta osoba koja je pucala bježi po središtu grada, niko živ ne zna gdje bježi. I naravno, reakcija policije je bila panična, sve se počelo zatvarati i pitanje je samo koliko to može izdržati ovako. Pa sigurno da ne može, ono, ako nismo prije znali zaštititi, mislim, nismo niko od nas policijski službenici, niti policijski stručnjaci, ali postoji način na koji se štite službene osobe svugdje u svijetu. Vjerujem da je ovdje bilo dosta propusta i to je isto jedan segment o kojem se treba dalje razgovarati. U krajnjoj liniji na to upozorava i predsjednik Milanović. Kolege, hvala vam za sada. Ićemo na kratku stanku pa nastavljamo razgovarati o političkim reperkusijama ovog događaja. Nasilje na Markovom trgu urodilo je prelijevanjem verbalnog nasilja na političku scenu. Premijer Plenković tvrdi da je on osobno bio meta ne samo napadača koji je pucao na zgradu vlade, nego i političkih suparnika koje je takvo nasilje prema njemu osobno potiču. Izrekom za radikalizaciju u društvu proziva Miroslava Škoru i njegov Domovinski pokret, ali i predsjednika Zorana Milanovića. Pogledajmo priču. Nakon tragičnog događaja na Markovu trgu društvene mreže su planule. Među objavama puno razumijevanja i opravdavanja za čin 22-godišnjeg napadača. Posebno je djeknula izjava vukovarskog gradonačelnika. Pojedinci drže oružje zato što ne vjeruju sustavu, jer ovaj sustav ničim nije dokazao da mu pojedinci mogu vjerovati. Gubitak jednog mladog života ne možemo vratiti i za mene je to tragedija. Gledati sada i obrušavati se na tu mladu osobu koja je jednako kao mi sve ovo vrijeme gledala ovu nepravdu, za razliku od svojih vršnjaka, nije pobjegao za Irsku, za Njemačku, ostao je tu na ovaj način, na pogrešan način, pokazao bunt. A Penavina saborska kolegica Karolina Vidović Krišto u svom opširnom statusu na društvenim mrežama proziva vladajuće strukture za strah od naroda. Kad zakažu redovne institucije, tada nastaje društvena tjeskoba, preuzimanje pravde u svoje ruke od strane pojedinaca, opća društvena depresija te kaos. Stoga vladu od nezadovoljstva neće spasiti ni postavljanje trenkova oko Trga Svetog Marka, već stvarni korijeniti zaokret u politici. Zbog ovakvih objava i poruka u medijima, premijer Plenković tvrdi moguće je da se ovakav čin sa elementima terorizma i ponovi. Ali moramo se zapitati ko su akteri pa i u političkom životu Republike Hrvatske koji potiču mržnju, netrpeljivost, nesnošljivost, koji čak i nakon ovoga akta, poput Ivana Penave i gospođe Krišto, su u stanju davati izjave kakve su dali u zadnjih nekoliko sati, koje su za svaku osudu neprihvatljive, nevjerojatne u biti, u političkom smislu.
I potpredsjednik vlade i ministar branitelja Tomo Medved nazvao je istupe Penave i Krišto neprimjerenim i neodgovornim, pa im je poručio da se suzdrže od radikalizacije, od upućivanja neprimjerenih poruka, pozivanja na bunt ili na bilo koji drugi način stvaranja društva netolerancije. A Andrej Plenković za netrpeljivost krivi i pojedine medije zbog poticanja nesnošljivosti i mržnje. Prstom kaže ne upire, ali očito je da optužuje poruke pojedinih stranaka. Ako neko želi predstaviti vladu Republike Hrvatske ili parlamentarnu većinu kao nekakvu hrvatsko-srpsku ili srpsko-hrvatsku trgovačku koaliciju, dakle tako neko kvalificira politički vladu Republike Hrvatske koja je tu temeljem volje hrvatskih građana, izbora koje smo imali prije 3 mjeseca, možete i tim putem krenuti. Iz Sabora od strane lidera Domovinskog pokreta stiže odgovor. Zar to nije trgovačka koalicija? Oni trguju jedni s drugima i jedni i drugi relativiziraju puno toga što se relativizirati ne bi trebalo i pri tome se dogovaraju ko će gdje biti državni tajnik, ko će biti koji ministar. Dakle... A riječ Ivana Penave Škoro je objasnio trodimenzionalnim gledanjem na stvari. Stavljate mi poziciju da se ograđujem od onoga što je rekao gospodin Penava, jer moram priznati da u toj cijeloj priči čini mi se da se stvar postavlja totalno inverzno. Dogodila se tragedija, tragedija ima svoje razloge i sad bi se trebalo sve skupa svesti na to da je Domovinski pokret, članovi kluba Domovinskog pokreta u Saboru, da smo mi ti koji su za tako nešto krivi. Za Boga miloga, to je totalno izvrtanje teza. Nije isto promatrati svijet iz Zagreba i iz Banskih dvora, iz perspektive Plenkovićevog inkubatora i iz Vukovara. Za razliku od Škore i zastupnika iz njegovog kluba, ostali saborski zastupnici oštro osuđuju Penavine izjave. Vidio sam tu izjavu i mislim da je ona vrlo opasna. Ja se nadam da je bila nehotična, jer mislim da se time legitimira naprosto to što je taj mladi čovjek učinio. To je jedna skandalozna izjava, to je prvo. Ako nekome ko se bavi politikom i ko je u ovom visokom domu još uvijek nije jasno da ovo nije pucanj u policajca, nije pucanj u policajca, to je pucanj u državu. Mi u Hrvatskoj imamo ozbiljan problem sa govorom mržnje, u Hrvatskoj imamo ozbiljan problem sa opravdavanjem nasilja. Ozbiljan problem s kojim bi se ozbiljna država trebala i pozabaviti. Tina Kosor-Giljević, N1 Zagreb. Evo kolege, vidjeli smo zapravo sam početak ove polemike oko toga tko je odgovoran za radikalizaciju u društvu. Slijedili su tu i znatno žešći udarci. Jučer smo bili svjedoci, nešto smo od toga vidjeli u uvodu emisije, razmjenu paljbe verbalne između Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića. Po vama za početak ova teza premijera koji na neki način potvrđuje jučer i policija da je on osobno bio meta i da je meta i zbog toga što ga zapravo prozivaju politički protivnici kao neki nenarodni element. Mislava je koliko se to tebi čini logičnim? Pa nije ga baš policija jučer premijera podržala. Premijer je išao naravno s ovom radikalnom teorijom da je to u pitanju terorizam i da je on bio meta. Mi ćemo tek vidjeti što ako je u biti on, ovaj ubojica Vuk Samotnjak. Čovjek, mladić koji je slušao priče svojih roditelja, stričeva o Domovinskom ratu, hranio se možda takvom nekakvom mržnjom i on je mislio da će on sam trebao ići riješiti svoj problem i da policija jučer rekla da ima naznaka terorizma, ali nije kvalificirano to djelo kao teroristički čin. To je vrlo, razgovarao sam s nekim odvjetnicima i pravnicima, vrlo će biti teško povezati to sa terorizmom, osim ako tu nije neka mreža, za sada vidimo da je ta osoba Vuk Samotnjak. Premijer je da, prvi dan je mi se činio malo bio šokiran, naravno koji cijela nacija, i drugi dan je iskoristio odmah momentum i krenuo je u obračun. Vidimo danas, jučer je čak rekao napravit će sanitarni kordon oko svih onih koji propagiraju govor mržnje. I ima jednu tezu koja je
za političara dobra, ali je vrlo opasna. On kaže mogu odgovarati za sve ono od 2016. Andrej Plenković mora odgovarati za sve ono što je HDZ radio i prije. HDZ nije počeo 2016. U konačnici, Andrej Plenković ima suradnike, ljude koji su svojedobno na predizbornim skupovima HDZ-a zbrajali i prebrajali krvna zrnca koliko će Milanović imati Srba u vladi. Ti ljudi su i dalje suradnici. Na koga misliš? A gospodin Đakić je to radio 2011. kada je na skupu u Virovitici prebrojavao koliko bi Srba bilo u Milanovićevoj vladi. On je danas isto saborski zastupnik. Vi imate Stevu Culeja koji je iz saborske klupe, sada više nije, ali je bio na listi HDZ, Andrej Plenković ga je stavio, govorio o braniteljima, čuvajte još oružje, treba, nemojte još predavati oružje. Prema tome, ima... Dobro, Mislave, evo na ovo što ti sad govoriš, otprilike Andrej Plenković jučer odgovara da ne želi biti, neće biti odgovoran za ono što se događalo prije u HDZ-u, jer je njegova politika na kojoj je preuzeo HDZ i dva put, kako on kaže, dobio izbore, upravo odmah od te politike. On je govorio transformirat ću HDZ, kako bi transformirao Hrvatsku. Može li to Hrvoje biti za Plenkovića? Je li to zapravo... kako bi rekla, može li mu se priznati činjenica da je na neki način odmaknuo HDZ u desni centar od te ekstremne desnice? On je to svakako učinio, odmaknuo je HDZ, ali ovo što on govori ne stoji. Dakle, nije dovoljno samo ovo što je napravio. Dovoljno je da ostanu upravo ti džepovi problema koje je Andrej Plenković vrlo svjesno i vrlo oportuno politički iskorištavao do maksimuma. I sad kad se to sve vraća kao bumerang, bi htio ne biti odgovoran za to i tvrditi svima nama da on nema nikakve veze s tim. To naprosto nije tako. Andrej Plenković se nije rodio 2016. godine. Suprotno bi bio nevjerojatno napredan četverogodišnjak. Ne znam da li bi jedna država imala četverogodišnjaka za premijera. On je bio u HDZ-u Tomislava Karamarka. Nije recimo, ne znam, od epizoda koju smo vjerojatno svi već pomalo zaboravili, a naravno tiče se onog šatora. Sjećate se kad su išli šatoraši sa Klemom i sa cijelom tom ekipom pod prozor obiteljskog doma tadašnjeg premijera Zorana Milanovića. Andrej Plenković to nije osuđivao. Dapače, išao je u taj šator. Išao je u Bujicu. Išao je na sva ona mjesta i na sve one situacije koje danas prezire. Julijen Bušić je podržavala Kolindu Grabar-Kitarović u predizbornoj kampanji za predsjedničke izbore. Mi smo klještima morali izvlačiti iz Andreja Plenkovića nekakvu reakciju na to. Ima on čitav niz nagaznih mina koje je sam za sobom ostavio i danas kad ljudi upiru prstom u to, on se pravi mutav i tvrdi se da to s njim nema nikakve veze jer je on gurnuo HDZ prema centru. Da, jest, gurnuo je HDZ prema centru, nije nikad osobno huškao ili se služio retorikom nekih svojih prethodnika i njima bliskih ljudi, ali je vrlo, vrlo rado koristio sve te ljude koji su bili dio te priče kako bi on osobno od toga maksimalno politički profitirao. Dobro, imamo sad još jednu činjenicu, a to je da je zapravo i dio Domovinskog pokreta, ali i ako pogledamo malo te mreže kada se kritizira Andreja Plenkovića, najveća meta kritika je upravo koalicija sa SDSS-om, odnos prema nacionalnim manjinama, odnosno prema Srbima, pogotovo ovi potezi u posljednje vrijeme, odavanju počasti i žrtvama, civilnim žrtvama sa srpske strane u domovinskom ratu. Postoji li tu odgovornost po vama i povezanost Domovinskog pokreta sa tim narativom? Je li to nešto što je politički nelegitimno? Mislava. Domovinski pokret ima puno veći problem. Oni su zapravo u jednom trenutku postali kao skladište rashodovanih, bivših, frustriranih, nezadovoljnih HDZ-ovaca i možda Miroslav Škoro je neki njegovi najbliži suradnici, ima neku ideju tog nekakve desnice, ali tamo je uistinu svega i svačega se skupilo. Evo sad Penava. I premijer je jako ljut na gospodina Penavu, na njegov riječnik, na vokabular, no Andrej Plenković je tom gradonačelniku Vukovara toliko koketirao, toliko mu je podilazio. U konačnici sjećamo se i svih Penavinih ultimatuma, kako i na koji način je premijer razgovarao s njim. To su bili kao mirovni pregovori, puno uvažavanja, pažnje, to je, sjećamo se, pa rukovanje pompozno Andreja Plenkovića koji dolazi sa vladom u Vukovar i govori šta smo mi sve napravili za Vukovar. Onda se sjećam kad je Penava otišao iz HDZ-a, neki najbliži suradnici Andreja Plenkovića rekli su mi,
Isuse Bože, toliko smo toliko dali za Vukovar, a on nam ovako vraća. Tako da i HDZ ima problem sam, i Andrej Plenković ima problem sa tim jeftinim koketiranjem tom desnom krilu, kojemu se sad vraća kao bumerang. Hrvoje je spomenuo gostovanja po televizijskim emisijama kada je 2016. ili 15. to trebalo, ili po nekim pisanim novinama desne provenijencije koje sada Andrej Plenković ili HDZ odbacuje sa gnušanjem. To je bio startna pozicija ako si u HDZ-u htio napredovati, gdje moraš prvo nas dati televizijski intervju, gdje moraš dati novinski intervju, a onda sve ide dalje po redu. Dobro, je li se ta ekstremna desnica mogla odrezati kao nožem od HDZ-a ili je to ipak jedan proces? Imali smo sličnu priču kad je Sanader bio postao predsjednik HDZ-a. Bila je splitska riva, a zatim prvi potez nakon toga, nakon dolaska na vlast, rušenje, ne znam, spomenika. Ali možda je tu najbolji pokazatelj razlike između Ive Sanadera i Andreja Plenkovića. Upravo taj slogan i pozdrav za dom spremni, kako se Ivo Sanader prema tome ponio i kakvom je žustrinom to riješio. A Andrej Plenković je osnovao povjerenstvo. Znamo svi on uzročicu ili kad se osniva povjerenstvo. I zaista je to povjerenstvo trajalo dvije godine da bi zaključilo da je taj pozdrav neustavan, ali dozvoljen u nekim pozicijama. I sad, što da ekstremna desnica misli nakon toga nego da kaže pa možda nam i nisu baš sva vrata zatvorena. Okay, Ivo Sanader je, sad si spomenula Ivo Sanadera. Ivo Sanader je bio predsjednik HDZ-a, Andrej Plenković je sad predsjednik HDZ-a. On je u roku 24 sata riješio problem Pašalića, nedemokratski isključio ga je. Praktički on je u 6 dana nakon što je preuzeo stranku 2002. riješio taj problem. Sjetimo se kako i na koji način je ona ploča sa ustaškim generalima preko noći nestala. Kako je došao u Split i rekao je šta je vama, kakav NDH, da je NDH ostala, mi bi živjeli u Italiji. On nije imao taj problem, on je vrlo jasno 2003. i 2004. riješio taj problem. I 8 godina tadašnjeg HDZ-ove vladavine nismo imali problem sa desničarenjem, mi nismo imali ministarstvo branitelja, primjerice, mi smo imali potpredsjednika vlade iz SDSS-a i onda je HDZ sa Tomislavom Karamarkom promijenio retoriku i onda smo imali sve što smo imali. Samo još jedna vinjeta, epizoda oko ove razlike između Ive Sanadera i Andreja Plenkovića u rješavanju ovog problema. Kada je povjerenstvo konačno završilo za suočavanje s prošlošću, kako ga kolokvijalno zovemo, svoj posao, Plenković održao konferenciju za medije, ili je možda to bilo nekad tijekom toga, ne sjećam se, ali glavno to je bila tema. I tek negdje na petom, šestom pitanju novinara, dakle ne on samo inicijativno, tek na petom, šestom pitanju novinara, moje pitanje je bilo što vi osobno, gospodine Plenkoviću, smatrate o pozdravu za dom spremni. I tek je tada nekako uspio procijediti, trebalo je doslovno opet klještima iz njega izvući, da on taj pozdrav ne odobrava i da ga osuđuje. Mi to nikad dotad nismo čuli. Ili da će provoditi odluke Ustavnog suda. Tri odluke Ustavnog suda jasno govore da je taj pozdrav protuustavan. Ali on se poziva na povjerenstvo kad mu paše, na Ustavni sud kad mu odgovara. Mislim, mora odlučiti hoćemo li poštivati institucije Ustavnog suda, pa kad Ustavni sud kaže ovako može, ovako ne može, onda se to poštuje, a ne pokrivamo se s povjerenstvom koje puno više mu čini mi se problema donijelo i puno više otvorilo tog desničarenja. Jer vi zapravo sad imate i kapric brojnih branitelja koji će sada namjerno obući te majice za dom spremni i hodati, paradirati po Hrvatskoj, jer to je znak otpora. Što se dogodilo u Okučanima kada to opet nije bilo osuđeno od strane Plenkovića. Kad smo kod Okučana, mislim da je to važno. Dakle, čovjek jedan od onih koji su nosili tu majicu bio je i Markuš, koji je dogradonačelnik Kutine, inače član Domovinskog pokreta, na čijem Facebook profilu koji je pratio i napadač na vladu i sabor je zaista jedna ogromna količina govora mržnje usmjerena prema Srbe i prema Plenkovićovoj vladi zbog koalicije sa SDSS-om. Je li zbog toga po vama dozvoljeno ili zbog načina na koji su komentirali, na primjer, sam Penava i drugi ovaj čin napadača na vladu, je li po tome, je li dozvoljeno na neki način prozivati političke protivnike ili čak, kako je najavio potpredsjednik vlade za nacionalnu sigurnost Medved, najavljivati nekakav obračun policije s njima? Pa nije dozvoljeno, pogotovo Medvedovo ovo zadnje s obračun s policijom. A smiju li saborski zastupnici opravdavati
ovakav čin, bilo kojim razlozima, smije li čovjek koji je dogradonačelnik jednog grada imati onakve uvrede i onakve prijetnje na svom profilu, necenzurirane kakve ima? Naravno da ne, Nataša, ali mi smo, neki su sad otkrili te profile, neki su sad otkrili šta se piše po društvenim mrežama, to se već godinama radi. To se radi već godinama, samo je sad vjerojatno Andrej Plenković vidio na osobnoj koži kako i na koji način se ljudi obračunavaju preko društvenih mreža, to je još verbalno, ali to postoji godinama i država nije ništa napravila. I sada odjedanput taj ministrica kulture i svi ostali su na zadnje noge skočili kako i na koji način to regulirati. Facebook ima svoje prednosti, ali nažalost ima svoje mane. Sada smo vidjeli i ta sloboda širenja informacija, ali i dezinformacija i fake newsa je nešto vrlo izazovno pred nas medije prije svega stavlja i to je naša najveća odgovornost, a naravno i onda pred sve one koji obnašaju javne dužnosti da znaju i biraju riječi kako i na koji način će komunicirati. Mislim da 2020. prebrojavati krvna zrnca u Hrvatskoj i na tome skupljati političke poene, bojim se da ako je to nečija agenda, onda ti će biti na marginama ili neće postojati. Da, ovaj posljednji događaj nekako mi, kako bi rekla, budi sumnju u to da to nema baš efekta, prebrojavanje i prijetnje po društvenim mrežama, pogotovo na mlade osobe. Hrvoje, još nismo prokomentirali, a zapravo smo pri kraju ovog našeg segmenta, sukob između Milanovića i Plenkovića koji evo sad ulazi, ako se ne varam, u četvrti tjedan. Što reći? Je li odgovorno, dakle, u ovakvoj situaciji kad očito to imamo radikalizaciju društva, da na ovaj način se ispaljuje paljba sa zapravo dva najodgovornija mjesta u državi? Pa, valja se posjetiti slogana Zorana Milanovića kojem je došao na vlast. Normalno, je li? I sad, očekivalo bi se da se situacija na neki način normalizira, da se spušta lopta na zemlju kada je ovako već otišla predaleko, pogotovo u nekim konkretnim činovima, u nekim, dakle, konkretnim kaznenim dijelima, pokušajima ubojstva, ali to, nažalost, se ne događa. Iako u obranu Zorana Milanovića bi valjalo ovdje naglasiti, barem u ovom konkretnom slučaju, da je u ponedjeljak nakon ovog slučaja on došao na konferenciju za medije, odnosno dao izjavu ili u utorak na Pantovčaku u svom uredu i javno iskazao punu podršku vladi i rekao da imaju njegovu punu podršku da učine što god treba, ne bi li se sigurnost na Markovu trgu podigla, da je i on bio premijer, da je svjestan tih problema itd. itd. I onda ono što mene zaista zapravo u ovom trenutku iznenađuje, Andrej Plenković sve diže za oktavu više i ima i konferenciju za medije prvo u Banskim dvorima koja je još uvijek bila unutar nekih, hajmo reći, očekivanih okvira, ali u Briselu zaista gotovo pa ničim izazvan otvara baražnu vatru po svima. I on mi u tom slučaju nije baš sasvim jasan. Očekivalo bi se od njega, pogotovo na neki habitus i na neki imidž koji on gaji i koji voli gajiti u javnosti, da je on taj cooler, da je on taj koji smiruje stvari, koji traži način kako da ne dođe do eskalacije. A onda naravno u tome prati i Zoran Milanović. Međutim, kako to već sa Zoranom Milanovićem biva, uostalom i sam je to jučer rekao, dobio je udarac od Plenkovića iz Brisela, vratio je tri, umjesto da vrati samo jedan ili idealno da ne vrati niti jedan. Tako da naprosto se u tom krugu uporno vrtimo, a nije mi jasno kako njima dvojici prije svega nije jasno koliko je nužno da se u ovom trenutku što je moguće brže i efikasnije lopta spusti na zemlju. Da, mislim, mi dakle imamo situaciju da imamo doslovno oružje na Markovom trgu i ranjavanje policajca ovog tjedna. Imamo situaciju da po prvi put od početka pandemije, dva dana zaredom, imamo preko 1000 zaraženih s nestrpljenjem, zapravo sa strepnjom čekam sada za nekoliko minuta nove podatke i o zaraženima, pogotovo onima koji trebaju bolničku skrb, jer po svemu sudeći korona nam je ušla u niz bolnica i pitanje kako ćemo se nositi sa tom pandemijom. Koliko je zapravo neodgovorna, jer odgovornom se sigurno ne može nazvati ova polemika, ova žustra polemika već tjednima između dvojice najodgovornijih ljudi u državi. Iskreno, ja nemam ništa protiv polemika, nemam ništa protiv žustrih polemika. Imam problem da smo se malo, možda mi svi u društvu pogubili i umjesto sadržaja bavimo se formom i vratimo se na sadržaj. I sadržaj Andreja Plenkovića i sadržaj Zorana Milanovića. Da, njih dva diktiraju najviše
tempo ili dinamiku dijaloga u ovom društvu. Jer, znate, kad ljudi vide kako se razgovaraju predsjednik i premijer, naravno da možete očekivati i da ljudi olabave kočnice ručne i da počnu razgovarati, da tako kažem, uličarskim rječnikom. Ne kažem da predsjednik i premijer trebaju razgovarati kao uvaženi članovi Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, ali oni svojim retorikom također mogu hraniti nekoga. I Andrej Plenković i Zoran Milanović. Jer, moramo biti svjesni i kada oni, ili recimo sad premijer koji je iz Brisela uputio cijeli niz kritika prema tim ljudima, koliko je možda on homogenizirao dio svojeg biračkog tijela? On je homogenizirao ili dignuo na noge te sve ljude koji su prozvani, ali još mnoge druge, ne ih digao na noge, govorim stilskom figurom, nego je još, da tako kažem, ih je homogenizirao u mržnji prema vladi, HDZ-u, Andreju Plenkoviću, i ti ljudi će po društvenim mrežama raditi šta će raditi. Policija može sada podizati kaznene prijave, može biti privođenja, ali taj duh iz boce je odavno pušten i bit će izuzetno teško to sve vratiti, ili da kažem, kad bacite perje s nebodera, to je gotovo nemoguće skupljati. Ne mogu se složiti više. Hvala vam puno, drage kolege, na sudjelovanju u Točki na tjedan. Nešto kasnije ponovno se vraćamo na ovu temu radikalizacije i to ko je za nju odgovoran. Gosti će nam biti ministrica kulture i medija iz HDZ-a Nina Obuljen Koržinek i Zlatko Hasanbegović iz Domovinskog pokreta. Idemo dalje nakon kraće stanke. S današnjim danom istekao je moratorij na ovrhe. Od sutra više od 240 tisuća građana kojima se računi bili blokirani prije moratorija, koje je trajao 6 mjeseci, ponovno će se naći u blokadi, naravno ako sva dugovanja u međuvremenu nisu podmirili. A računi će biti blokirani još i nepoznatom dijelu građana za koje su vjerovnici naknadno poslali ovršne prijedloge. Naši gosti, državni tajnik u resornom ministarstvu pravosuđa Josip Salapić, kojeg pozdravljam u Osijeku. Dobar dan, dobrodošli u TNT. Dobar dan, Nataša, vama i gledateljima televizije N1. Koliko zapravo blokiranih računa sutra očekujete? Prije svega, ne radi se samo o broju blokiranih računa. Dio je ovrha one ovrhe koju provode javni bilježnici u Hrvatskoj, a drugi dio ovrha je one koji ide preko FINA-e. Što se tiče Ministarstva pravosuđa i uprave i Vlade Republike Hrvatske, mi smo proteklih tjedana učinili velike napore i uspjeli smo u razgovorima i sastancima sa javnobilježničkom komorom, sa predstavnicima vjerovnika, sa predstavnicima Telekoma, Hrvatske televizije i drugih televizija dogovoriti na način da se te ovrhe kojih ima kod javnih bilježnika oko 174 tisuće, nešto više sad možda u zadnjih šovit jedan dana, da ne ide naplata odjednom, nego u tri faze. Dakle, one stare ovrhe koje su bile do moratorija do 30.6. bi prva faza bila 65 tisuća, dakle od sutra. Druga bi bila faza 20. studenoga drugih 65 tisuća i treća faza 20. siječnja 2021. drugih 65 tisuća. Dakle, prvo da to razjasnimo javnosti, da nema one bojazni od velikog ovršnog tsunamija. Što se tiče ovrha na FINA-i, tu postoje negdje oko 200 tisuća ovrha, one jesu pravomoćne i one će sutra ići, dakle, onim ovršenicima na naplatu, no ono što je isto tako važno za istaknuti, svi su mogli putem servisa e-građanin putem FINA-e, putem besplatnog telefona kod javnih bilježnika, ona provjeriti da li uopće postoji neka ovrha protiv građana. A isto tako, mi po novim izmjenama i dopunama ovršnog zakona ostavljamo 15 dana obvezu javnim bilježnicima da obavijeste dužnika o ovrsi, dakle, dužnik može u tih 15 dana platiti svoj dug, da ne dođe niti jednog troška ovrhe. Dakle, tu su brojne izmjene kojima ću vjerovati razgovarati o novim izmjenama ovršnog zakona, evo, koje su puštene, bojazni. Oprostite, koje su puštene u javnu raspravu. One naravno još nisu na snazi. Pušten je zapravo već konačni prijedlog izmjena tog zakona. U kojem roku, po vama, bi te izmjene koje bi ipak olakšale značajno poziciju dužnika mogle biti na snazi? Dakle, do kraja ove godine će te izmjene biti na snazi. Ono što sam rekao, zašto smo dogovorili ove tri faze, neće te sve ovrhe, nisu sve pravomoćne, ne idu sve odmah na naplatu. Dakle, ako onako procesno gledamo, to traje negdje oko 2 mjeseca od kada dođe uopće do obavijesti o ovršnom postupku. Dakle, već sada to postoji određeno vrijeme. Nije to da smo mi donijeli moratorij na ovih 6 mjeseci, pa sad sve ide sutra na naplatu. Vrlo je važno istaknuti da ono vrijeme kada smo mi odlučivali o moratoriju, nismo znali kako
kakvi će biti problemi sa korona krizom. Iako imamo sad veći broj oboljelih nego prije, nekako funkcionira gospodarstvo, vlada je tu učinila mnogo u spasavanju radnih mjesta. Mi smo sada, dakle, da spriječimo da na početku godine bude još više tih ovršnih prijedloga, učinili evo ovo. Ja mislim da će našim ovršenicima ipak ove nekakve mjere i naše preporuke pomoći. Ali gospodine Salapić, jedno ključno pitanje. Sami ste rekli, mi sada ulazimo u poprilično ozbiljnu krizu kad je riječ o javnozdravstvenoj situaciji sa koronavirusom. Već jako puno, ne znam, i ugostitelja i drugih gospodarskih djelatnosti pati. Ima već jako puno otkaza, jako puno smanjivanja plaća. Je li ovo dobar trenutak da se taj moratorij odmrzne? I ako već idu izmjene zakona po hitnoj proceduri, očekuje se njihovo donošenje koje bi i pojeftinilo i poboljšalo status dužnika u hitnu proceduru, zašto se nisu sačekale te izmjene da onda te ovrhe koje će ići budu jeftinije za dužnike? Nataša, te će izmjene ići vrlo brzo. Ono što je važno za istaknuti da javnost ono shvati, ne idu te sve ovrhe odmah na naplatu, one nisu pravomoćne. Veliki je broj ovrha bio u postupku. Ali 1265 tisuća već od sutra, ako sam vas dobro shvatila, 200 sa HINA-e i 65 tisuća u ovoj prvoj tranši javnih bilježnika. 65 tisuća su ove ovrhe koje su bile od početka godine do moratorija. Dakle, to su one stare ovrhe koje sve nisu pravomoćne. Dakle, ono važno je, ono što smo mi učinili kada smo donijeli taj zakon, prvo, mi nismo znali kakva će bolest, kako se nositi s tom bolesti, kako se ljudi mogu liječiti, kolika je opasnost. Sad puno više znamo o tome, mi smo pomagali gospodarstvo, zatvorili sve, da svi budemo odgovorni, bili smo u svojim kućama. Dakle, tih 6 mjeseci smo pratili stanje kako se ova bolest razvija. Ali isto tako, vlada je pomagala za očuvanje radnih mjesta, za pomoć gospodarstvu. Vi se sjećate koliko je milijardi kuna isplaćeno samo da bi ljudi dobili plaće, a bili su u svojim domovima. Da smo sad ostavili ovu situaciju do početka 2021. godine, mi bismo imali puno veći broj ovršnih prijedloga nego što je sada. A isto ali bi imali tako, jeftinije ovrhe ako se donese zakon? Sad je puno manji broj u odnosu na prošlu godinu. Pa vidite, sad kada se ovo dakle, odmrzne, kada moratorij prestane važiti, svi će ovršenici dobiti obavijest na koji način mogu podmiriti dug. Isto tako, u ovim danima prije nego što je moratorij bio, Agencija za prisilnu naplatu potraživanja, vjerovnici, dakle, prema Zakonu o obveznim odnosima, a moguće je plaćanje duga na rate, mi smo, dakle, zamolili sve vjerovnike da kontaktiraju još jednom sa dužnicima i da se pokušaju dogovoriti. Dakle, ovršni zakon je jedno, a mogućnost dogovora postoji po Zakonu o obveznim odnosima. Dakle, ostavili smo mi prostora i tekako, kako ovršenicima, tako i vjerovnicima da se dogovore sa ljudima da na jedan olakšani način, bez troškova, plate svoj dug. A zašto mislite da će vjerovnici ići na takvu varijantu? Zašto mislite da će vjerovnici ići na tu varijantu? Nije li logično očekivati da ako se već očekuje, ne znam, jeftiniji postupak, dulja procedura, da će se velik broj njih pokušati sada naplatiti pa i zbog posrednika u tom procesu javnih bilježnika koji na tome zarađuju i FINA-e već u ovom razdoblju? Ono što je naša preporuka bila Ministarstva pravosuđa i uprave, ali i vlade, svim vjerovnicima, dakle, da se omogući ljudima da se pokuša platiti taj dug na nekoliko rata. To nema veze s ovršnim zakonom, to ima veze sa Zakonom o obveznim odnosima. Ali isto tako i vjerovnici s kojima smo mi razgovarali su svjesni situacije u kojoj se nalazi Hrvatska, prije svega zdravstvene ugroze COVID-19, a isto tako koliko je vlada učinila u ovim mjesecima da se ta radna mjesta nekakvi gospodarski ciklus održi i sačuva. Dakle, to su velike povezane stvari, mi smo svjesni problema. Mi smo toliko truda i napora uložili razgovarajući sa svim predstavnicima ovršenih da bismo ljudima pomogli. Dakle, ono što je cijeli smisao ovoga zakona, dakle, mi u ovršni zakon kao jedna od rijetkih zemalja u Europi unosimo brojne elemente socijalne koje druge zemlje ne poznaju, a Hrvatska je itekako učinila da pomožemo našim ovršenicima. Ovo nije tema baš za neku preveliku politizaciju gdje se proziva vladu da ide pomagati, da staviti balans sa stranu vjerovnika. Mi smo tu vrlo odgovorni i ozbiljni. Imali smo brojne prigovore od brojnih poduzeća i firmi da smo mi u ovaj zakon unijeli elemente kojima nije mjesto. Međutim, mi smo prihvatili prijedloge udruga, prijedloge ovršene na onaj način da sačuvamo, dakle, dostojanstvo ovršenika, ali isto tako da sačuvamo vladavinu prava koja je bit svih odnosa kako gospodarskih tako i socijalnih u zemlji. Samo za kraj još jedno pitanje. Postoji li mogućnost, razmatra li vlada mogućnost da ipak produlji ovaj moratorij ako vidimo da će
se jedna velika količina ljudi rači ponovno u problemima i da bi to moglo generirati nove troškove i nove blokade. Nataša, mi smo sada odlučili da mi moramo se naučiti živjeti sa novim normalnim u situaciji u kojima jesmo sa ovom opasnom bolesti. Mi dakle idemo sa novim izmjenama i dopunama ovršnog zakona. Svakako smo učinili mnogo da pomognemo ovršenicima. Svaka odgovorna vlada, ako situacija, što se kaže, u nekoj višoj sili izmakne kontroli, mora imati plan B. Mi ćemo sigurno intervenirati u situaciju ako shvatimo da stvari idu gore nego što su sada. Za sada je to stabilno. Pratimo situaciju, pozivamo ljude da budu odgovorni, da štitimo kako interese svih nas, prije svega zdravlja naših obitelji, ali tako i interese države u kojoj živimo. Gospodine Salapiću, hvala vam na ovom razgovoru. Evo, svakako ćemo sutra pratiti tu situaciju i vidjeti kakve će biti posljedice zapravo ovog isteka moratorija, naravno i na gospodarstvo, ali i na ovo jako napeto stanje u državi kakvo trenutno imamo. Hvala vam puno na gostovanju u Točki na tjedan. Hvala lijepo i vam. Vidjeli smo šokantne kadrove s nadzornih kamera Sabora, Ustavnog i suda i vlade koje je objavila jučer policija, koji pokazuju trenutke napada 22-godišnjeg napadača na policiju i službenike policije na vladu i nam, u vladi i u Markovom trgu. U studiju pozdravim kolegicu Anu Mlinarić, koji je taj dan na Markov trg stigla svega koju minutu nakon ovog stravičnog napada. Ana, kakav je bio osjećaj tada, a kakav je sada? Evo, gotovo tjedan dana je prošlo od tih trenutaka. Da, nije ugodan, naravno, odmah kada se to dogodi, vjerujem da se s time svi mogu poistovjetiti, nije ugodan osjećaj. Nije ni sada, možda bi ti drugčije odgovorila da jučer zapravo nismo vidjeli tu snimku. Poprilično me potresla, recimo nisam imala informaciju da će biti prikazana, tako da dosta me to šokiralo i nekako vratilo u cijelu tu priču ponedjeljka. Što se dogodilo zapravo kad ste vi stigli na Markov trg? Ono što ste vidjeli je zapravo bio čovjek koji je bio sa strane vlade. Čovjek sa strane vlade, da, policajac je dakle već bio na tom uglu. Odmah smo primijetili da se nešto događa. Vidjela se ta neka strka, panika ispred vlade. Ljudi nisu znali zapravo kako u cijeloj toj situaciji reagirati, ali naravno ne očekuješ da se dogodila doista pucnjava. To je nešto što smo možda vidjeli u zemljama zapadne Europe, pojedinačno napadi, masovna pucnjava, teroristički napadi, ali nekako tako nešto ne očekuješ u Hrvatskoj i to je jedna stresna situacija. Ali s druge strane moramo reći, Nataša, to je i dio našega posla. Svaka profesija nosi svoje nekakve specifičnosti, pa i naš posao takav da jednostavno moraš biti spreman da ćeš se možda naći i na takvom terenu. Kako ste vi na kraju doznali? Vi ste zapravo tog ranjenog policajca, ljudi koji su mu pomagali, doznali da je bila pucnjava, ili? Tako je, tako je, da, bila je nekolicina još dodatnih policajaca, u principu od prolaznika. Da, čini mi se da mi je prvu informaciju dao zapravo zaštitar iz Zagrebačke skupštine, također čovjek kojeg srećemo kroz posao, kroz dolaske u gradsku skupštinu, i čini mi se da je on bio ta prva osoba koja nam je zapravo rekla. Jesi se bojala izvještavati u tom trenutku, s obzirom da je činjenica da još definitivno i sat vremena nakon toga nije bilo poznato gdje je napadač, hoće li se vratiti? Da, to je zapravo najnezgodniji trenutak. Ono što je nedostajalo, možda nekakva bolja komunikacija iz policije, neka osoba na licu mjesta koja bi i s nama, ali i sa okupljenim građanima koji se nisu osjećali ništa sigurniji od nas, zapravo komunicirala, i je u prvim trenucima je to recimo nekako najnezgodniji trenutak. Opet s druge strane, to je situacija u kojoj ne stigneš puno razmišljati o tome kako se osjećaš, radiš, i zapravo odmah u takvoj situaciji krećeš raditi, i to je ono što ti zapravo okupira misli. Kasnije, naravno, dolazi, kako bi rekla, ta naknadna pamet. Svi mi znamo za masu tih smjernica na koji način postupati u tim situacijama, na koji način se, kako bi rekla, novinar treba ponašati ako je na nekom poprištu sukoba, na nekom opasnom mjestu. Zapravo bi trebalo čuvati prije svega vlastitu glavu, skloniti se na neko sigurno mjesto i onda izvještavati, barem dok traje ta opasnost. Sve nas na kraju povuče taj adrenalin, pa vrlo često o tome i ne vodimo računa. Međutim, koliko si u tom trenutku uopće imala na umu
što prikazati, što ne prikazati, s kim komunicirati, s kime ne. Puno sad raspravljamo, raspravljala sam i s kolegama koji godinama prate politiku o ovoj objavi policijske snimke. Sama si rekla nisi bila upozorena, vjerojatno je trebalo ići upozorenje o eksplicitnim snimkama prije nego što je policija to pustila. Jesi li tada, možeš li tada uopće voditi računa o tome na koji način izvještavati? Pa zapravo mislim da se treba voditi humanošću, odgovornošću i mislim da je to odgovor na tvoje pitanje. Naravno, postoji niz tih smjernica, to je nekako pitanje koje se otvara kada god dođe do nekog sličnog napada, kako mediji izvještavaju, kako bi trebali izvještavati. U tom trenutku ne stigneš prebirati po svim tim informacijama koje si možda ranije upio i nekako mislim da je ovo zdrav razum, odgovornost i humanost i prema žrtvama, pa na neki način i prema napadaču, u smislu da recimo treba poštivati tu presumpciju nevinosti, ne treba u tim situacijama ići u senzacionalizam, u nekakav ekstremizam u samom izvještavanju. Mislim da je to jako važno i zbog gledatelja. Gledatelj u tom trenutku ne želi biti uplašen, već je zapravo zadatak umiriti gledatelja i dati one sve relevantne informacije. Mislim da je bilo jako ključno svaka profesija treba učiti, naravno, na iskustvo se sjeće, nažalost, je na tome kad se bacaš u vatru. Zapravo je osnovna smjernica to da ne bi trebalo ni na koji način objavljivati previše informacija o samom napadaču, o onome koje je počinio čin, pogotovo ne i ulaziti u ovakve nekakve procjene osobnih motiva koje kod jednih ljudi mogu izazivati prevelik odijom, a kod velikog broja drugih, što smo vidjeli sada i u ovoj situaciji, neke vrste simpatije za nekoga ko je zapravo posegnuo za oružjem, za nedopustivim i pucao na žrtve. Uvijek bi zapravo žrtve morale biti te koji su u fokusu, a ne napadač. Mislim da je tu dio hrvatskih medija zapravo pogriješio u ovim danima koji su uslijedili. Da, kada gledamo tu teoriju, onda da, jedna od preporuka, jedna od smjernica je upravo to da izvještavanje prvenstveno ono što je na na početku, da to budu isključivo osnovne informacije, bez nekakvih analiza, zaključaka. Za sve to treba zapravo i više dana da se dozna više informacija. Tako da te prve informacije moraju biti osnovne, moraju biti provjerene i moraju biti iz službenih izvora. Ana, mislim da ste i ti, Goran, odradili super posao. Ono što je meni zapravo na pameti od prvog dana, a posebno nakon što sam vidjela ove snimke, jeste koliko je zapravo taj naš posao koji mnogi podcjenjuju vrlo često opasan i koliko smo imali kao redakcija sreće da smo evo taj dan odlučili nemati taj prvi live sa Markovog trga nego negdje drugdje. Hvala Bogu da je tako završio. Tebi hvala što si doista profesionalno, smireno i mirno, iako kao mlad reporter, izvijestila o svemu što se događalo tog dana. Hvala, Nataša. U studiju Točke na tjedan pozdravljam profesoricu s Pravnog fakulteta u Zagrebu, Olju Družić-Ljubotina. Dobar dan, dobrodošli u Tente. Dobar dan, hvala na pozivu. Zapravo je motiv našeg razgovora inicijativa Školski obrok za svako dijete koji ste pokrenuli zajedno sa svojim kolegicama s Pravnog fakulteta još proljetos. Dosta potpisa je skupljeno za to da zapravo se svakom školskom djetetu omogući plaćeni obrok. Što je zapravo se pomaknulo od toga kad smo zadnji puta o ovome razgovaralo, a to je dakle bilo negdje prije ljeta do danas? Da, mi smo razgovarali o tome baš na izborni dan, 5.7. koliko se sjećam. Tako je. Pa potpisa je relativno dovoljno, ja bih rekla. Međutim, ono što je nama bilo najvažnije u cijeloj priči da mi dođemo do ključnih dionika, odnosno do ključnih osoba u ovoj zemlji koje bi mogli nešto učiniti vezano uz zapravo prehranu djeci, da se ona omogući i svoj djeci osnovnoškolske dobi na način da bude besplatna. U međuvremenu smo evo dobili poziv predsjednika Republike Zorana Milanovića, koji nas je prije otprilike mjesec dana pozvao k sebi, gdje smo u jednom jednosatnom razgovoru iznijeli ono najvažnije, ono što bismo mi zapravo željeli da se dogodi, a to je da svakom djetetu Hrvatskoj bude omogućen besplatan školski obrok u osnovnim školama.
Objasnili smo mu razloge, dakle zbog čega je to važno, i zapravo smo dobili jedno, ja bih rekla, razumijevanje i vrlo eksplicitnu jasnu podršku za to. Da, problem je samo u tome što predsjednik Milanović nema izvršnih ovlasti da on to provede. Nema. On nema izvršnih ovlasti, ali on imao potrebu nas pozvati zbog toga što smo se obratili svim relevantnim, ajmo reći, institucijama, pa instituciji predsjednika, i on nas je zapravo evo, podržao, što nama također znači jer je to odjeknulo u javnosti. Međutim, da, nama su najvažniji donositelji izvršne vlasti, odnosno nositelji izvršne vlasti, i mi smo zapravo krenuli naravno i prema njima, odnosno prema Vladi Republike Hrvatske. Zapravo smo dopise uputili premijeru Plenkoviću, ministru Fuchsu, dakle resornom ministru vezanom uz obrazovanje, gospodinu Miloševiću koji je potpredsjednik Vlade zadužen za društvene djelatnosti i ljudska prava, i bilo nam je logično, dakle, da uputimo dopisi njemu, i ministrici Tramišak, dakle ministrici za europske fondove. Za sada smo evo, imali priliku biti na razgovoru kod gospodina Miloševića, koji nas je brzo pozvao na razgovor, primio sa svojim suradnicima, i ja bih rekla da je to bio jedan ohrabrujući, jedan konstruktivan i afirmativan razgovor u kojem smo mu također iznijele svoje zahtjeve, ajmo reći. On je bio i upoznat već sa tim, neke stvari smo razjasnili, pojasnili, i u utorak nas je pozvala ministrica Tramišak, tako da idemo i kod nje na razgovor. Očekujete li, dakle, onda da možda se pokuša novac za taj projekt povući iz europskih fondova? Mi znamo sada da osim proračunskih sredstava postoje naravno i sredstva europskih fondova, ali i sredstva iz plana za oporavak, koji je također dosta opsežan, velik, usmjeren upravo na pomoć u korona krizi. Koliko je ovakva inicijativa, odnosno mogućnost da svako dijete dobije obrok u školi, važna upravo u kriznim vremenima koja dolaze? Iznimno je važno, baš u kriznim vremenima koja dolaze, i mi smo zapravo to i u Vladi sad kada smo bili predstavili kao jednu COVID mjeru. Dakle, baš sada dolaze krizna vremena. Baš sada je potrebno uložiti zapravo u najranjiviju skupinu, a to su djeca. Jedna četvrtina djece osnovnoškolske dobi prema europskim podacima zapravo je u riziku od siromaštva i socijalne isključenosti. To je jako velik broj djece. Sve više i više će biti obitelji, nažalost, jer se nalazimo u takvim vremenima, koje neće biti u mogućnosti, možda su do sada mogla, ali neće biti u mogućnosti više svojoj djeci plaćati školski obrok. Mi imamo neke odjeke, ja ne bih rekla da su to sistematski podaci, ali imamo neke odjeke sa terena, iz nekih škola, da otkad je se dogodila COVID kriza, roditelji mahom kasne sa plaćanjem zapravo obroka. Mislim da će toga biti sve više i više. Kako komentirate činjenicu da, dakle, ne samo da nije došlo do oživotvorenja vaše inicijative da svako dijete dobije obrok, nego se ove godine čak kasnilo u ovakvim kriznim vremenima sa raspisivanjem natječaja putem kojih one djeca iz socijalno ugroženih obitelji mogu dobiti besplatan obrok? Pa mogu reći samo da sam žalosna zbog toga. Ja moram priznati da ne znam iskreno koji su razlozi zašto je to kasnilo, ali ovako gledajući sa strane, a ne poznajući zapravo, moram se ograditi, ne znam sve razloge zbog čega se to dogodilo, ali mi se čini da to još jednom pokazuje kako djeca u Hrvatskoj nisu baš neki osobiti nacionalni prioritet, osobito ranjiva djeca. Ako mi dozvolite, samo bi se osvrnula na ono što ste me pitali vezano za plaćanje iz europskih fondova, dakle prehrana, i zato ćemo ići kod ministrice Tramišak, odnosno pozvala nas je utorak. Mi bismo željeli da ova mjera, dakle, besplatnog obroka za svu djecu, dakle, da ono postane univerzalno pravo za svu djecu, uđe kao zakonska obaveza. Kao što je zakonska obaveza da država plaća svoj djeci bez obzira na materijalni status, da im plaća udžbenike. Već 2 godine se to događa u osnovnom obrazovnom sustavu, i to je jako dobro. To zaista pozdravljam, to je iznimno važno. Ali isto tako mi bismo željeli da ova mjera, dakle, besplatnih obroka za djecu u osnovnim školama,
također uđe kao zakonska obaveza, jer će to onda dati na nekakvoj, ja bih rekla, ustrajnosti, na nekakvoj stabilnosti. A što se tiče europskih fondova, to vidimo kao jednu prijelaznu, ajmo reći, mogućnost, s obzirom da će naravno vjerojatno trebati nekog vremena da se izbudžetira ovaj zapravo primanje besplatnih obroka. O kojim novcima mi sada tu pričamo? Pa pričamo o 273 milijuna kuna. Znači, na godišnjoj razini. Nama se ne čini da je to neki tako ogroman iznos. Naravno, sve ovisi o tome što su nacionalni prioriteti. Jel? Ali ako govorimo o tome da se radi o mliječnom obroku, mliječni obrok znači užina. To ne znači da djeca u svakom slučaju tu dobivaju mlijeko ili mliječne proizvode. Mliječni obrok je zapravo naziv za užinu, što sva djeca od 1. do 8. razreda dobivaju. To je 5 kuna po djetetu. 5 kuna po djetetu, imamo 312.000 djece osnovnoškolske dobi u Hrvatskoj, dakle u državnim školama, 175 dana, radnih dana za djecu u školama i to ispada negdje oko 273 milijuna kuna na godišnjoj razini. Imate li kakvo, ne znam, obećanje ili barem što je rekao potpredsjednik Vlade Milošević novoj inicijativi? Imamo od njega obećanje da će razgovarati sa ministrom i sa premijerom. Dakle, to je nešto što nam jest obećano. Međutim, mi smo svjesni toga da njegov utjecaj nije najključniji, da to tako kažem. Dakle, on mora isto tako dobiti i mi moramo dobiti neki način razumijevanje i zeleno svjetlo od onih ključnih donositelja koji će, to je prije svega premijer, pa ja bih rekla onda i ministar Fuchs. I još za kraj pitanje, kad je riječ, kažete da je da smatrate da bi to trebala postati zakonska obaveza, vi imate nekakav već zakonski prijedlog u pripremi ili ko bi to trebao? Pa mislim mi dakle smatram da to treba postati zakonska obaveza, zakonski prijedlog je nešto što onda o čemu se treba kasnije sjesti i razgovarati, mislim da je to korak broj dva, ali je na nama zapravo da inzistiramo i da tražimo da to uđe u zakon, a kako će se to operativno unutar zakona rješavati, mislim da je to na ministarstvu, na Vladi koja će onda to uobličiti, ali je primarno zapravo vidjeti jesu li nama djeca neki prioritet, spadaju li oni u neke nacionalne prioritete, da li je važno da djeca imaju osiguran obrok u školi ili je sasvim u redu da ostaju bez obroka zbog toga što im roditelji nisu u mogućnosti platiti taj obrok, da li postoji svjesnost da svako četvrto dijete u Hrvatskoj je u riziku od siromaštva i da će toga biti sve više i više. Da, mislim da je ključno zapravo ovo što ste zaključili na kraju. Čeka nas vrlo ozbiljna kriza, gospodarska kriza koja će sasvim sigurno pogoditi brojne obitelji. Jedan školski obrok za mnoge bi mogao biti praktički jedini koji imaju. Nadam se da će na najvišim mjestima čuti za vašu inicijativu, odnosno da će doista čuti, za nju su sigurno već i čuli. Hvala vam puno na gostovanju u Točku na Tijelu. Hvala vam na pozivu. Napad na Sabor i na Vladu, događaj koji smo već komentirali u TNT-u, izazvao je i pravu provalu verbalnog nasilja na političkoj sceni. Premijer Plenković optužuje političke suparnike za namjerno radikaliziranje društva, tvrdi da su njega osobno kao metu označili s jedne strane ekstremni desničari iz Novinskog pokreta, a s druge strane osobno predsjednik Republike Zoran Milanović. S obje strane odgovaraju da je za situaciju radikalizaciju u društvu odgovoran upravo Plenković i njegov HDZ. Tko je odgovoran za nepobitnu radikalizaciju društva? Na tu temu danas u N1 dvoboju sučeljavamo argumente predstavnika HDZ-a i Domovinskog pokreta. U studiju do mog pozdravljam Ninu Obuljen-Koržinek iz HDZ-a. Dobar dan, dobrodošli u TNT. Dobar dan. I Zlatka Hasanbegovića iz Domovinskog pokreta. Dobar dan i vama. Dobar dan. Predlažem da zajedno pogledamo jedan prilog televizijski, početak zapravo polemike oko ovog pitanja radikalizacije u Hrvatskoj, pa ćemo nastaviti razgovarati. Novi dan, novi korak dalje. Da li je motiv bio primjerice likvidacija predsjednika Vlade? Dakle, i to želim da se ispita.
Jer predsjednik vlade očito je uznemiren, iako u Briselu fokus mu je na reakcijama na događaje u Hrvatskoj. Prije svega ima poruke za protivnike s desnice. Klaun, to je Škoro. Da, dakle, gospodin Klaun je rekao tako nešto. Dakle, gospodin Klaun koji je zajedno sa svojom svitom na izborima, ponovit ću, kad su bili predsjednički izbori, tada je upravo on i njegovi prijatelji iz Mosta su sugerirali ljudima da se ne glasa ni za jedan ni za dva, nego za tri. A nakon ovog događaja, ti ljudi neće nikad doći na vlast u Hrvatskoj. Ja to garantiram. Oni neće nikada doći na vlast u Hrvatskoj zato što je njihova agenda politička dovela do ovakvih situacija. Nešto nježni, ali na istoj liniji njegov potpredsjednik vlade. Očito zlorabeći i sami taj nesretni čin kako bi stekli određene političke bodove. To nije dobro i u svim kriznim stanjima upravo moramo smoći snage i biti u zajedništvu. Rješenje je kontinuirani odgovarajući dijalog i razgovor. Rješenje je uspostava tolerancije u društvu. Sve je podebljao i Branko Bačić. Neograđivanjem od takvih događanja, kako to radi primjerice predstavnici Domovinskog pokreta, kada gospodin Penava kaže da građani gotovo imaju pravo držati oružje kod kuće zbog nezadovoljstva stanjem u društvu i kako to predstavlja izraz mladenačkog bunta, je izjava koja u svakom slučaju predstavlja dolijevanje ulja na vatru. Prozvani Miroslav Škoro na Facebooku poručuje Plenkoviću da je sramotno da s pozicije predsjednika vlade poziva na linč neistomišljenika. Jasan je sa svojim kolegama bio jutros u Saboru. Gospodinu Plenkoviću i njegovim trabantima da način ponašanja koji je on usvojio u ovoj situaciji nalikuje na dvogodišnje dijete koje pokrije oči ručicama, zatvori se u svoju sobu i pokazuje na neke druge da su oni ti, da su oni krivci za bjelodanu situaciju za koju odgovornost nosi Andrej Plenković i njegova trgovačka koalicija. Onda bi ta konferencija u javnosti izazvala skandal, jer je gospodin Plenković govorio da će naložiti policiji i tajnoj službi SOA-i da utvrde tko su poticatelji na mržnju. Tajne službe su takvu vrstu posla obavljale za vrijeme komunističkog režima. U Moslu upozoravaju premijera da se ne igra olako riječi u terorizam. Dok se ne utvrdi sve o počinitelju, dakle njegovi stvarni motivi, ako ih ikada moguće do kraja uvidjeti, lešinarski, politički i moralno lešinarski, neodgovorno i neozbiljno je davati takva tumačenja. U SDP-u pak pozivaju na smirivanje strasti i na razgovor. Moramo ozbiljno razgovarati o tome što je uzrok ovakvog nasilja kako bi se s time mogli suočiti i kako bi te uzroke mogli otkloniti. Osude čina u stvari nisu ništa više nego pokušaj da napravimo, odnosno da prikažemo da nešto radimo. No izvjesno je samo da do smirivanja neće tako skoro doći. Hrvoje Krešić, N1 Zagreb. O radikalizaciji u društvu nastavljamo dakle razgovarati sa Ninom Obuljen Koržinek iz HDZ-a i Zlatkom Hasanbegovićem iz Domovinskog pokreta. Gospodine Hasanbegović, prvo za vas pitanje. Policija je jučer objavila vrlo eksplicitne snimke čitavog događaja na Markovom trgu. Jeste li ih vidjeli i ako jeste, mogu li se zapravo sada sa tim odmakom i sa ovakvim uvodom na bilo koji način opravdavati izjave gospodina Penave koji je ipak otvorio prostor za simpatije prema počinitelju i za nekakvo opravdavanje ovog čina? Dakle, ja nisam čuo bilo kakvo iskazivanje simpatije prema čovjeku koji je očigledno pokušao izvršiti ubojstvo. I odgovor i komentar na ovo što smo vidjeli, a i bez da smo vidjeli, može biti samo jedan. Svako ubojstvo je težak zločin i ne može se ni na koji način opravdavati. Ovdje je na sreću ostalo sve u pokušaju. Sve ostalo
je špekuliranje i zapravo zamjena teza. Mi imamo prvorazredni škandal da je predsjednik Hrvatske vlade svoje političke neistomišljenike, zakonite predstavnike hrvatskog političkog života optužio za kao inspiratore i poticatelje na izvršenje kaznenog djela, a to je samo po sebi kazneno djelo. Njegov ministar u vladi, ministar hrvatskih branitelja, gospodin Medved, je otišao korak dalje i najavio istragu protiv zastupnika u Hrvatskom saboru, dakle ljudi koji djeluju u hrvatskom političkom životu. Postavlja se pitanje hoćemo li mi biti uhićeni možda. Gospođa Obiljan Koržinek, ima li odgovora na ovo pitanje? Znate li vi za bilo kakve istrage protiv saborskih zastupnika i kako doista komentirate da je potpredsjednik vlade za nacionalnu sigurnost najavio da će se policija pozabaviti i izjavama pojedinih zastupnika koje prema ocjenama premijera zapravo radikaliziraju situaciju? Pa, gospodin Hasanbegović je u prvoj rečenici spomenuo zamjenu teza i onda je krenuo sa jednom zamjenom teza. Dakle, nitko nije zazivao bilo kakve istrage protiv bilo kojeg pojedinca. U ovom trenutku mi svjedočimo situaciji u kojoj je pokušano ubojstvo, pokušan atentat na ono što znamo na policajca koji je čuvao zgradu vlade, dakle na zgradu vlade. Ne treba previše mašte da zamislimo što se moglo dogoditi, a o tome su jutros govorili i vaši kolega Krešić i Bago, da se taj čin dogodio možda pola sata ili sat vremena kasnije ili dva dana kasnije kad je uobičajeno na Markovom trgu jako puno ljudi. Dakle, mi ovdje imamo jednu jako ozbiljnu situaciju koju treba vrlo ozbiljno pristupiti. Dakle, nisam te struke, nije ni gospodin Hasanbegović, niti se s tim bavimo. Ne vjerujem da ćete sad od nas očekivati da ovdje komentiramo kako će ići istraga, ali mislim da je svakom građaninu važno utvrditi jedan, što se točno dogodilo u ovom konkretnom slučaju, a dva, ukoliko postoje sumnje, a ne bi sigurno nitko izlazio u javnost s tim tezama da sumnje ne postoje, da se radi ipak o jednom činu koji ima obilježja terorizma, mislim da je interes svakog našeg građanina, svakog, bez obzira obnašamo li političke funkcije ili smo najobičniji građani, jer mogli smo biti prolaznici, da se utvrdi ko iza toga stoji, ko je eventualno sudjelovao ili instrumentalizirao ili barem znao, a nije ništa poduzeo da se tako nešto sprema. Terorizam, na što mislite, gospođo Koržinek? Dakle, govorim Točno na ovo na što sam rekla. Dakle, ako postoji sumnja da postoji, a mi vidimo da je jedan, nažalost, radikalizirani mladi čovjek, vidimo to i po njegovim objavama koje su izlazile javno, dakle, u nekom svom činu nezadovoljstva posegnuo za oružje, mi smatrao da je legitimno, očito je to smatrao, na takav način rješavati svoje nezadovoljstvo ili frustracije, a da to netko kaže da ima razumijevanja, onda za to treba snositi odgovornost. U demokratskoj državi takve stvari i na takav čin bilo čijeg izražavanja nezadovoljstva, po meni, u to sam duboko uvjerena, apsolutno svi moramo iskazati osudu, zabrinutost i slati poruke širokoj javnosti, jer ljudi nas gledaju, ljudi gledaju rasprave u Saboru, gledaju kako se mi ponašamo, gledaju što govorimo, slati poruke da to nije prihvatljivo, da nije prihvatljivo etiketirati, širiti govor mržnje, poticati na nasilje, prijetiti i evo, s ove pozicije... A vi ste to vidjeli, oprostite gospođo Koržinek, premijer zapravo izričito proziva Domovinski pokret. Gdje se to vidi po vama u istupima ili djelovanju Domovinskog? Dakle, mislim da ste vi u ovom prilogu pokazali, odnosno govorili ste o toj reakciji. Dakle, dogodila se, možda je to bila jedna
nespretna ili nesretna izjava, ali nju sasvim sigurno ne treba braniti, saborskog zastupnika Domovinskog pokreta koji je iskazao razumijevanje. On je rekao, pa ljudi neće otprilike, parafraziram, neće vratiti oružje jer nemaju povjerenja u institucije. Dakle, to nije primjeren govor i ja i s ovog mjesta i sa svakog drugog zapravo na kojem imam priliku javno govoriti i kao članica vlade i kao članica Hrvatske demokratske zajednice, pozivam sve koji sudjelujemo u javnom prostoru da se od ovakvih poziva na mržnju jasno odredimo. Pozovimo svoje podupiratelje, birače, ljude koji nam daju potporu i mi iz Hrvatske demokratske zajednice i vi, gospodine Hasanbegoviću, iz Domovinskog pokreta, pozovite ih da se od toga suzdrže, da to više ne rade. I svatko od nas koje u politici prošao je ili prolazi, ja bih rekla, svoju količinu govora mržnje, nisam od toga ni sama izuzeta zadnjih više od 4 godine. Ovo što je predsjednik države rekao, trebamo svi biti izdržljivi, mislim da smo svi jako izdržljivi koji se bavimo javnim poslom i koji ga radimo na način da želimo ovom društvu donijeti nešto dobro, da želimo doprinijeti da društvo bude uređenije, organiziranije, tolerantnije. I zato mislim da je u prvom redu retorika koju bi danas trebali čuti od svih na političkoj sceni, pošaljimo poruke mladim ljudima da to nije prihvatljivo, medijima koji to toleriraju, koji toleriraju takve komentare, da to nije prihvatljivo, političarima koji se služe takvom retorikom da to nije prihvatljivo i da će širenje mržnje i širenje netolerancije, nažalost, nas dovoditi u ovakve situacije. Gospodine Hasanbegović, možete li samo oko Penave? Dakle, molim vas, vidjeli smo i počeli smo ovu emisiju sa izjavom gospodina Andreja Plenkovića. Dakle, on spominje klaune i da ne nabrajam ostale epitete. Dakle, gospođo Obuljen, promašili ste adresu nakon ove emisije. Sve ove pedagoške mjere koje ste sada izrekli trebate prenijeti gospodinu Andreju Plenkoviću. Dakle, mi se moramo vratiti u meritum. Dakle, svaka rasprava o ovom dijelu pozadini je bez predmeta, ona treba biti predmet policijske istrage i sve dok ne znamo motiv koji je naveo ovoga čovjeka na taj čin, mi o tome ništa nećemo reći. Moći reći, to će biti obične špekulacije, a bojim se, s obzirom da je on izvršio samoubojstvo, da nikada nećemo saznati koji je bio motiv. Drugim riječima, ovdje imamo posljedice prenošenja ozračja u politički život. Dakle, ja bi i na medije apelirao, da se ne stvara moralna panika. Počeli smo sa problemom radikalizacije. Dakle, kada stavimo na stranu različite oblike društvene patologije, u hrvatskom društvu nema nikakve značajne radikalizacije. Nema. Gospodine Hasanbegović, je li radikalizacija činjenica da na Facebook profilu vašeg člana koji je kutinski dogradonačelnik gospodina Markuša postoji niz uvreda, ne samo uvreda, nego doslovno prijetnji i poziva na linč zbog koalicije HDZ-a? Nisam čitao Facebook profil gospodina Markuša, niti sam administrator. Uh-huh. Bilo čijega Facebook profila. Dakle, različiti oblici govora i septičke jame, internetske septičke jame, postoje ne samo po profilima, komentarima, već i po komentarima ispod članaka bilo kojega portala. Drugim riječima, u krajnjoj liniji ne može osoba koja ima Facebook stranicu biti odgovorna za svaki komentar. Gospodin Markuš je političar, on je dogradonačelnik Domovinskog pokreta. Znači, pod njegovim Facebook profilom... Ja mogu preporučiti i njemu i bilo kome
koji želi imati Facebook profil, da se onda pozabavi s time i briše neprihvatljive poruke. No to nije meritum problema. Dakle, mi smo svjedoci da se već mjesecima pojedinačni ekscesi koji u Hrvatskoj ima značajno manje nego u bilo kojoj zemlji Europske unije pokušavaju instrumentalizirati za stvaranje moralne panike i etiketiranje političkih protivnika. Dakle, govor mržnje i rasprava o tome postaje jedna vrsta cenzorske toljage kojom se želi ušutkavati i ograničavanje iskazivanja političkih stajališta. Dobro, potpuno samo legitimni. Vi mislite da takve objave kod utjecajnih političara, a gospodin napadač je bio član i pratio Facebook profil gospodina Markuša, mislite da ne mogu utjecati i radikalizirati dio društva, dio ljudi? Ma dakle, mi govorimo o različitim oblicima društvene patologije koja je uvijek postojala, postoji i uvijek će postojati, a nove tehnologije omogućavaju toj vrsti podzemlja da dođe do javnoga prostora. Dakle, to treba ograničavati, ali nema potrebe dizati moralnu paniku i stvarati privid izvanrednoga stanja. Nema izvanrednoga stanja, pokušava se konstruirati izvanredno stanje, konstruira ga gospodin Plenković kako bi manipulirao strahom i kako bi raspravu skrenuo s ključne teme, a to je suština njegove politike. On želi kritičara svoje politike, s bilo kojega kritičara, proglasiti takozvanim desnim ekstremistom, društvenom marginom. Otišlo se korak dalje, sada se javno prijeti. Dakle, jedan ministar u hrvatskoj vladi najavljuje izričito policijsku istragu protiv, na pitanje novinara, poimenice taj i taj, dakle, misli se i na bivše članove Hrvatske demokratske zajednice, kaže da i oni će. Gospodin Plenković skida svoju briselsku metajezičnu pozlatu, on izrače jedan izrazito dosadan čovjek, ali sada i govornik, ali sada u ovom trenutku skinuo je, odbacio je taj pristup i govori ući ćemo u njihova gnjezda politička. Koja će ući gnjezda i na koji način? Tko čini ta gnjezda? On u stilu svoga prečasnika gospodina Vladimira Bakarića pokušava stvoriti ozračje 1972. godine i konstruira kontrarevolucionarnu grupu, dakle novi komitet 50-torice, koju čine pojedini novinari, mediji, pojedinci, političke stranke, dakle niz u osnovi slobodnih i međusobno nepovezanih ljudi. Ako mogu, molim vas kratko komentirati, iako je teško slijediti teško je pratiti ovaj slijed misli, gospodin Hasanbegović nastupa kao da on uopće u tome sudjeluje, kao da je on neki analitičar, a nije vrlo aktivni dionik. Gospodine Hasanbegoviću, i osobno sam već godinama klijent, rekla bih, vaših podupiratelja i huškača na društvenim mrežama i ne možete me uvjeriti da vi ne znate kako se oni ponašaju, na koji način etiketiraju ljude koji su jednostavno vaši politički oponenti. Dakle, nemojte zamjenjivati teze. Vlada je odgovorna za sigurnost u državi. Napad na zgradu vlade nije dobacivanje. To je vrlo ozbiljan čin. To je bio i napad na zgradu, pucanje i prema zgradi sabora, dakle gdje sjede svi saborski zastupnici. I to zahtjeva mobilizaciju svih onih koji mogu i trebaju otkriti kako je do toga došlo. Ja vas još jednom pozivam, ako imate snage
izgovorite u javnosti i recite, pozivam svoje istomišljenike, sljedbenike, glasače, suzdržite se od govora mržnje, suzdržite se od etiketiranja. Vi to nećete napraviti, jer to je nažalost agenda. Ja nisam pastir stada, ne, ali ste političar, nemam razloga podupirati. Ne, ali ste, pustite me da završim, ja sam vas slušala. Dakle, ali ste političar koji jednako kao i svatko od nas ima odgovornost za izgovorenu riječ. To vam govorim i kao osoba, kao što sam rekla, koja je klijent vaših širitelja mržnje već jedan veliki niz godina. I pozivam vas, što vas smeta sad u emisiji, to je naša dužnost reći, pozivam građane, pozivam mlade ljude, pozivam sve članove svoje stranke, ja pozivam sad javno i svaki put ću to reći, i članove Hrvatske demokratske zajednice, sve ljude koji su nama dali glas, da djelujemo u društvu, da stvaramo jedno ozračje tolerancije. I napravite taj iskorak. To nije tako teško. Važno je da živimo u društvu u kojoj će se svaki građanin osjećati sigurno. I evo, predstavnik većine i predstavnik manjine. Pozivam cijeli hrvatski narod, pozovite urbi, svoje, etorbi, svoje istomišljenike. Sve, evo, i svoje istomišljenike i svoje neistomišljenike. Kada komentirate političko djelovanje gospođe Koržinek, da, dakle, niste molim u stanju. Vas, budite da. Obazrivi ne. I nemojte joj nanositi niti ne. Duševnu, niti političku bolu. Dakle, niste u stanju pozvati građane da ne šire govor mržnje. Je li dragi to tako građani, teško? Dragi građani, molim vas, nemojte širiti govor mržnje protiv ne protiv, gospođe ne, gospodine Hasanbegoviću. I bilo koga. Bilo koga u našem društvu. Što e, to je ono što mi moramo raditi. Kao i dosad, jer nisam politička mimoza, primao sam udarce i spreman sam ih primat. I kao dalje, i svi. I molim taj vas, poziv se ne odnosi na mene. Kao i svi mi, da. Molim vas, jedno je, dakle, pitanje nakon ovog napada, dakle, uslijedila su i neka uhićenja. Jedno od njih je zapravo bilo i zbog objave na Facebooku. Dugo se gospođo Obuljen govori o tom zakonu koji bi regulirao govor mržnje na društvenim mrežima. Što je sa tim zakonom i na... I kako se zapravo, hoće li to sad biti praksa da će se govor mržnje ili izravne prijetnje na društvenim mrežama političarima, svim političarima kažnjavati, odnosno sankcionirati kaznenim postupcima? Treba razjasniti, dakle, ne predviđa se zakon o širenju govora mržnje na društvenim mrežama. Ono što smo mi najavili je stroži zakon o elektroničkim medijima koji će jasno utvrditi odgovornost ne samo za objavljeni tekst, nego i za sve komentare koji se nalaze to ispod tekstova, i smatramo da će to u jednoj mjeri doprinijeti da ono što se zbiva i prenosi u komentarima da se zapravo suzbije ili ograniči. Društvene mreže nisu mediji i one se ne reguliraju na takav način. To je jedna velika rasprava i u Europi i u svijetu. Postoji jedan samoregulirajući kodeks velikih platformi, velikih mreža, gdje one same samoregulacijom djeluju na način da neke evidentne pozive na terorizam, širenje mržnje i tako dalje suzbijaju, a međutim to su algoritmi koji to rade. Ono što je najvažnije, to je pitanje medijske pismenosti, to je obrazovanje. To je, o tome su mnogi stručnjaci govorili i zadnjih dana. Dakle, Agencija za elektroničke medije provodi sa nizom partnera već više godina projekte medijske pismenosti. Dakle, važno je da naučimo mlade ljude posebno kritički razmišljati, da ih naučimo da ne prihvaćaju sve što vide i čuju bez zauzimanja vlastitog stava, da nije bezazleno dijeliti pozive na nasilje, poziv na mržnju, pogotovo prema manjinama u javnom prostoru, da nije prihvatljivo ako ste skriveni iza neke anonimnosti dijeliti takve sadržaje koji djeluju toksično u društvu. To nije hrvatski specifikum. Ono što je nažalost naš specifikum, da u vremenu u kojem
u ovako teškom vremenu u kojem živimo, zdravstvene ugroze, sigurnosne ugroze, ekonomske ugroze zbog velike krize, zapravo se stalno nameću sukobi i teme koje pripadaju nekom drugom vremenu, koje se koriste kako bi se stigmatiziralo pojedince, skupine, posebno manjinske skupine, i zapravo da se stalno... Gospođo Koršunjek, smije li vama i je li legitimno politička oporba, primjerice iz Domovinskog pokreta, kritizirati koaliciju HDZ-a i SDSS-a? Legitimno je kritizirati, i to je dio političkog diskursa, i propitivati i naše dogovore, odluke, poteze. Dakle, sve je to legitimno. Tome služi javni prostor, mediji, saborska govornica. Uostalom, to je sama srž demokracije. Ono što nije legitimno, što ne smatram da je legitimno i zbog čega i ja se iskreno nadam i vjerujem da će takvi pokreti i takve političke grupacije ostajati na margini, to je širiti mržnju i netoleranciju prema manjinskim zajednicama po definiciji. Čini li to Domovinski pokret, bez obzira ili pojedinci je to, iz njega, po jesu li to nacionalne manjine, jesu li to vjerske manjine, jesu li bilo koje druge manjine. Premijer kaže sanitarni kordon prema Domovinskom pokretu. Po vama, čine li to pojedinci iz Domovinskog pokreta? Ja mislim da su se oni zapravo svojim izjavama, posebno gospodin Penava i gospođa Krišto, u zadnjih par dana još jednom, nažalost, legitimirali kao oni koji ne razumiju ovaj trenutak i ne odgovaraju mu na pravi način, odnosno svojim izjavama, pa moglo bi se tako kolokvijalno reći, i dolijevaju ulje na vatru. Ali ja mislim da ne trebamo prebrojavati unatrag ko je što govorio. Puno je tu onih, sjetimo se samo onoga ili mi ili oni od predsjednika. Dakle, svega je tu bilo. Mislim da je ovo jedno ozbiljno zvono za uzbunu koje nama u društvu zvoni već dugo, i da jednostavno trebamo svi oni koji pripadaju političkom mainstreamu i koji žele u javnosti imati takvu ulogu, ali jednako tako i mediji koji pripadaju medijskom mainstreamu, promovirati vrijednosti jednog uključivog i demokratskog društva, a ne manipulirati i poticati na mržnju, što je nažalost retorika koja se prečesto vidi i čuje. Gospodine Hasanbegoviću, svojevremeno vi i gospođa Koržanjak bili ste u istoj stranci u HDZ-u. Može li se HDZ Andreja Plenkovića eskulpirati od pojedinog djelovanja, pa i, kako bi rekla, podupiranja radikalnijoj politici od one koju sada HDZ vodi? Nisam vas na početku čuo. Dakle, kažem da ste svojevremeno i jedno i drugo bili dio istog HDZ-a. Može li se danas odvojiti djelovanje i politika Andreja Plenkovića i njegovog HDZ-a od onoga što je, recimo, bilo u vrijeme Karamarka, od činjenice da je, ne znam, da su u to vrijeme HDZ podupirao djelovanje šatora, takozvanih šatoraša, koji su svojevremeno stavljali plinske boce na ulicu? Dakle, ja u to vrijeme nisam bio u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, o pitanju šatora i odlaska u šatore, to možete pitati gospodina Andreja Plenkovića. Što mislim o politici Andreja Plenkovića od prvog trenutka kada je instaliran jednom vrstom dvorskoga puča i prebačen iz Brisela, ovdje sam pokazao time što više nisam član Hrvatske demokratske zajednice. Je li Domovinski pokret, kao što tvrdi premijer, stavio metu zapravo na samog Plenkovića osobno, pa i porukama na način da HDZ-om se može, ali s Plenkovićem ne može? Smatrate li vi da ste na bilo koji način svojim djelovanjem kao stranka ugrozili osobnu sigurnost premijera? Naravno da nije, i mi zapravo trebamo prestati, ako mogu parafrazirati jednog od aktera ove kakofonije, dakle, prestati naricati, zdvajati. Dakle, mi živimo u demokratskoj zemlji, političko-ideološka sučeljavanja su sastavni dio demokratskoga života,
S druge strane imamo model vladavine gospodina Plenkovića pod krinkom stabilnosti i zapravo meta jezika kojega koristi gospođa Obuljen. Moramo mobilizirati, odgovarati na trenutak vremena kao da slušamo partijsku seansu iz 87. godine. Dakle, ta vrsta govora i kriminaliziranje demokratskog ideološkog sučeljavanja zapravo dovodi do ključnog političkog problema biračke apstinencije, apatije i zapravo gubljenja vjere u hrvatskom narodu da se išta može promijeniti. Na kraju pitanje za oboje. Ovaj otvoreni zapravo politički rat u kojem imamo sukobljavanje i sa, kako bi rekla, i desnice između sebe, i desnice i ljevice jednom vrlo grubom retorikom. Koliko to može smiriti tu tenziju koja postoji u društvu, koja nam je sad posebno velika i zbog gospodarske krize koja dolazi i zbog, i koje već jesmo, i zbog ove javno-zdravstvene krize kakvu imamo. Mi vidimo da su ljudi osjetljivi, vidimo da po komentarima na tim mrežama da je ta tenzija i ta podvojenost u društvu veća nego ikad. Koliko nam otvoreni rat najodgovornijih političara može pomoći smanjivanju tih tenzija? Gospođo Obuljen, molim vas prvo vaš komentar, onda gospodina Hasanbeg. Ne bih se složila da postoji neki otvoreni rat. Dakle, komunikacija između različitih političkih dionika je stalna. Možda je došlo do nekih povišenih tonova. Ponovit ću ono što sam rekla. Mi smo kao vlada i kao stranka u ovom trenutku odgovorni i za sigurnost, ali odgovorni smo i za cjelokupnu situaciju u društvu. Možda to, gospodine Hasanbegoviću, stvarno vama zvuči kao parola, ali istovremeno se suočavati sa zdravstvenom krizom, sa gospodarskom krizom, sa svim onim što je ispred nas, nisu to nikakve parole, to je ozbiljan posao u kojem trebamo zajedništvo, trebamo povjerenje, trebamo i argumentirani doprinos svih dionika, a ne da se sjedi iz prikrajka i zapravo traži svaki mogući trenutak da se potiču podjele, ideološki sukobi, besplodne rasprave koje sasvim sigurno neće pomoći da se Hrvatska, naši ljudi, naše gospodarstvo u ovom trenutku izvuče iz situacije u kojoj se nalazimo. Zato ja ću ponoviti samo na kraju, sve što radimo od 2016. od kad je formirana vlada Andreja Plenkovića, radimo na tome, kako je on uvijek govorio, da oblimo te uglove, da smirujemo tenzije u društvu, da radimo prema izgradnji jednog tolerantnog društva. Mi ćemo na tome raditi i dalje, radit ćemo tome posvećeno, u čvrstoj vjeri da radimo dobro i za narod i za državu, a ja se nadam da će i neki koji podupiru ekstremne ideje i ekstremne političke poruke s vremenom shvatiti da to nikome, ali baš nikome u našem društvu ne može donijeti dobro. I oprostite ako vam je i ovo zvučalo kao parola, ali pa, evo, onako malo me je, malo da, me je uspavalo, evo, ali pa evo. Stil je čovjek, čovjek je stil. Dakle, odgovornost za vođenje države ima onaj ko obnaša vlast. Uloga političke oporbe je na drugoj strani. I treće, tu je i medijska odgovornost. Dakle, nema nikakvih dramatičnih društvenih podjela. Postoji manipulacija sa stanovitim patologijama i ekscesnim situacijama kako bi se hrvatskom narodu stalno nametala hipoteka potencijalnog nacionalističkog ekstremizma i slično, kako bi se održavalo jedna vrsta tutorstva koje traje od, da ne ulazim u daleku prošlost, zapravo Hrvatsku se želi pod krinkom stabilnosti vratiti u stanje iz 1972. godine.
Hvala vam na gostovanju u Točki na tjedan. Bojim se zaista da ovaj diskurs kojim su krenuli i najodgovorniji ljudi neće baš doprinijeti tome. Niti da imamo veći odaziv na izbore, niti da imamo mirniju situaciju i manje govora mržnje i u političkom diskursa, pogotovo na društvenim mrežama. Evo, želim vam oboma da radite u svom političkom djelovanju na tome. Naravno, ono što bi bilo po meni doista katastrofa je da se zbog toga suzbije bilo kakva politička razlika, politička diskusija, ona je obilježje demokratskog društva. Verbalni delikt sigurno nije nešto što nam treba u Republici Hrvatskoj. Hvala vam na gostovanju u TNT-u. Hvala vama. Gledajte Točku na tjedan. Nešto ranije čuli smo najnovije podatke Stožara civilne zaštite o broju novozaraženih koronavirusom u Republici Hrvatskoj. Dakle, 819 osoba je novo zaraženo. U posljednja 24 sata 540 osoba trenutno imamo u bolnicama. U studiju pozdravljam Ivicu Lukšića, liječnika, kirurga iz KBC-a Dubrava i koordinatora bolničkog liječenja od COVID-19. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Podaci ovi današnji, ipak nešto manji broj novozaraženih nego jučer, ali i dalje zabrinjavajući. Tako je, sve su to velike brojke i posebice ovaj porast bolničkih bolesnika, jer to je ono što je bitno različito nego na početku pandemije. Dakle, mi danas u bolnicama imamo srednje teške i teške bolesnike i to je važno komunicirati za razliku od početka kada su ukupni brojevi bili manji, ali i broj hospitaliziranih bolesnika tada je bio bitno manji i s jednom bitnom razlikom da smo tada imali i asimptomatske bolesnike. Dakle, na početku nismo znali što i kako dalje. Međutim, danas među ovim brojem hospitaliziranih radi se o srednje teškim i teškim bolesnicima. Ono što je dobro u ovom trenutku da nemamo značajni porast bolesnika koji zahtijevaju, znači, intenzivno liječenje i respiratore. Međutim, iz ovog broja sigurno je da će jedan dio bolesnika možemo očekivati da će im se stanje pogoršavati, pa da će na koncu biti potrebna intenzivna skrb. Znači, svjedoci smo posljednjih dana vrlo, kako bih rekla, dramatičnih apela i na naslovnicama pojedinih medija i određenih znanstvenika koji govore da smo praktički na rubu pucanja bolničkog sustava. Imamo danas 548 osoba na bolničkom liječenju, 33 je na respiratoru. Prema podacima koje su više puta višekratno izneseni u javnosti, mi imamo preko 800 respiratora. Imamo, dakle, ako se ne varam, više 14.000 kreveta na intenzivnoj njezi. Čemu onda, u čemu je problem? Pa gledajte, nije tako dramatična situacija u tom smislu da smo na pucanju i da je, dakle, ja bih rekao da je sustav zdravstveni mobiliziran na vrijeme i da smo mi pripravni za sve scenarije koje će se dogoditi. Međutim, postoji realni problem, dakle, kojeg moramo biti svjesni i mislim da je to strašno važno komunicirati, jer od početka pandemije do danas puno je tu informacija, možda i šumova o informacijama. Naši građani su, mogu biti izbunjeni, dakle, međutim, stvari... Ja bih rekla sluđani. Pa moguće, možemo i tako nazvati. Međutim, stvari, trenutak je da stvari moramo vratiti u fokus. Dakle, mi moramo se koncentrirati na ono što je bitno. A to je da je i proteklih 6 mjeseci, dakle, imali smo jedan dobar početak, imali smo jedan miran period tijekom ljeta. Ono što je sada je na neki način očekivano. Dakle, promijenila se dinamika našeg svakodnevnog života. Vratili smo se svi na radna mjesta, djeca u školu, studenti na fakultete i to je važno. I važno je da optimiziramo život na najveći mogući način. Međutim, imamo i porast, dakle, infekcije i porast hospitaliziranih bolesnika. Važno je sada da se uozbiljimo maksimalno svi, da jasno komuniciramo prema našim građanima, jer pazite, mi imamo svijetli primjer, dio naše zemlje, dakle, naši ljudi u Istri su zeleni u Europi, dakle, oni se pridržavaju očigledno dobro preporučenih mjera.
mislim da je važno komunicirati jednako tako prema mladima. Znači ovdje nam je važna jedna društvena solidarnost, ali jedna, rekao bi, generacijska solidarnost. Dakle, mladi su svjesni da je ova bolest uglavnom za njih manje opasna. Međutim, važno je naglasiti da oni mogu, i to je točno, međutim, oni mogu, naravno, znači svojim ponašanjem ugroziti svoje ukućane, svoju obitelj, starije svoje obitelji. I to je važno komunicirati, dakle, da smo, možda su opasnija njihova druženja u kući i u obiteljskim okruženjima nego što su međusobno u generaciji. Vratit ćemo se nešto kasnije upravo na taj problem komunikacije zapravo prema javnosti, onda posebno prema određenim skupinama, a to su mladi. Ja bih samo da se zadržimo na trenutak na spremnosti bolničkog sustava da podnese udar, dakle, očito sve većeg broja novo zaraženih, a onda i novo oboljelih. Imamo jutros ponovno vijest o još jednom odjelu u Vinogradskoj bolnici, a to je rodilište u kojoj imamo proboj virusa. Imamo novo zaražene i među pacijentima, a koliko sam shvatila na ispitivanju su sada i liječnici i osoblje. Od prije na tom istom odjelu imamo osoblje koje, medicinske sestre koje su u samoizolaciji, liječnike koji su pozitivni. Imali smo prije 10 dana situaciju u Petrovoj bolnici, također u rodilištu, sa samoizolacijom jednog dijela ljudi. Imamo li konkretno sada problem sa rodiljama u Zagrebu? Pa gledajte, sve što ste naveli imamo i imat ćemo u budućnosti, jer to je teško izbjeći apsolutno. Međutim, mi imamo odgovore na sve te situacije. Trudi se. Ministarstvo zdravstva dnevno komunicira, dnevno se razmatraju pojedine situacije. Dakle, nije moguće uvesti jednu mjeru koja će vrijediti za sve zdravstvene ustanove. Međutim, cijeli zdravstveni sustav je mobiliziran, dakle, bolnički sustav, i to je u ovom trenutku najveća važnost, zapravo sačuvati bolnički sustav, ne samo za hospitalizaciju COVID bolesnika, nego da možemo upravo zbrinuti sve ostale naše građane i sve ostale bolesnike, rodilje. Pitanje, imaju li sada zagrebačke roditelje razloga za brigu? Mogu li ih druge bolnice u takvom... Mi znamo što je Petrova bolnica i što je Vinogradska bolnica. To su zapravo najintenzivnija porodilišta u Zagrebu. Tako je. Mi imamo alternativu. Međutim, moramo biti svi zajedno svjesni da i ta alternativa sutra može biti u problemu. Dakle, stvari se mijenjaju vrlo dinamično. Dakle, iz dana u dan, doslovce od jutra do na večer nije ista situacija. I zato je posebno važno naglasiti da ovu krizu možemo iznijeti svi zajedno kao društvo. I ja vjerujem da mi to možemo i na koncu pokazali smo da možemo. Važno je da sad sačuvamo zdravstveni sustav od ovakvih događanja koji će izbijati i u pojedinoj bolnici, na pojedinim odjelima. Sustav je maksimalno angažiran i mobiliziran. Je li prenapregnut? Mi smo imali situaciju zapravo da i prije ove krize smo imali značajan nedostatak medicinskih sestara, liječnike koji rade preko vremena. Sada je sustav praktički već 7 mjeseci, kako bi rekla, u ratnom modelu, u ratu protiv virusa. Jesu li medicinske sestre preiscrpljene jer ih nema dovoljno? Jesu li liječnici preiscrpljeni? Jesu. Jesu i... Koliko ih je trenutno, imate li podatke u samoizolaciji? Ili... Pa gledajte, nemam jutro friške podatke za cijelu zemlju, međutim i taj se podatak mijenja od bolnice do bolnice. Istina je da ova kriza, kao i svaka kriza, ne pogađa jednako, pa čak ni sve jednako u zdravstvenom sustavu. Dakle, neke specijalnosti, neke bolnice, neke ustanove su opterećene više. Neke medicinske sestre i naši liječnici su opterećeni više i na to moramo paziti. Jer visoko diferentnu zdravstvenu zaštitu nije moguće zamijeniti liječnika intenzivistu sa bilo kojim drugim liječnikom. Možete ga zamijeniti samo sa iste specijalnosti. Prema tome, tu su nama su ograničeni u ovom zdravstveni, znači ljudski resursi, kao i svakoj zemlji. Dakle, za intenzivnu njegu. Pa gledajte, nijedna zemlja na svijetu nema neograničene ljudske resurse, pogotovo kad se u pitanju visoko diferentni kadar. To što ste spomenuli, dakle, mi smo u ovu krizu ušli kao zdravstveni sustav sigurno sa puno problema.
i ja bih se usudio reći da je naš zdravstveni sustav zaostao u reorganizaciji i opterećen mnogim problemima od prije, neriješenim, pa i pomanjkanjem dovoljnog broja sestara i liječnika. Ušli smo u fazu epidemije. I to je ono što dodatno usložnjava odnose i to je ono što ministarstvo čini da se situacija optimizira. Pogotovo u periodu koji je pred nama, ukoliko će se događati situacije kao što su danas, a događat će se, i znači pojedini će dijelovi sustava biti prenapregnuti. Mi ćemo koji je odgovor na tu situaciju? Pa gledajte, imamo već i također danas u najavama da praktički već od idućeg tjedna, ponedjeljka ili utorka, dio bolnica zapravo ide u zatvaranje za sve koji nisu ili COVID ili doista hitni slučajevi. Je li to istina? Pa dio će sigurno biti reduciran. Imamo primjer klinike za tumore gdje su posebno osjetljivi bolesnici, gdje su onkološki bolesnici, gdje je proboj virusa, znači, ušao i izbacio iz stroja određeni broj kirurga i medicinskih sestara. Dakle, takve situacije pokušat će se nadomjestiti. Pazite, nije problem ako se radi o par dana. To svi mi možemo ovoga pričekati. Međutim, te situacije će se pojavljivati kontinuirano. Zato je važno pozvati sve naše građane na dodatnu ozbiljnost i na oprez, da smanjimo u ovom trenutku daljnje širenje infekcije, kako bi zdravstveni sustav pružio skrb ne samo za COVID bolesnike, nego za sve naše građane. Upravo to je jedna od primjedbi, kako bi rekla, onih koji su jako kritični prema cijelom tom stavljanju fokusa na COVID-19 i na suzbijanje pandemije i zaraze. Oni kažu da mi imamo dio liječnika i sestara koji padaju s nogu jer je sve usmjereno na COVID-19, ali drugi liječnici i druge sestre možda ne rade gotovo ništa, jer pacijenti zapravo zbog straha od zaraze ne dolaze ili su im pregledi otkazani da ne bi ušla zaraza u bolnice. Koliko je to blizu istine? Pa gledajte, ja mogu razumjeti, naravno. Mislim da je važno da komuniciramo sve ono što se pojavljuje u javnom prostoru kao potencijalni problem. Definitivno. I tu trebamo imati razumijevanje i za te građane. Međutim, moramo znati da je vrlo važno, znači, sačuvati zdravstveni sustav od upravo proba infekcije. Zato jesu te restrikcije na ulazu u bolnice, kako bi se sačuvao koliko je god moguće ulazak infekcije u bolnice. S druge strane, sigurno je da cijelo ovo vrijeme nismo svi jednako opterećeni, pa i unutar zdravstvenog sustava. Što zbog objektivnih, što zbog situacija koja je možda uvijek može se napraviti bolje. Mi danas imamo iskustvo koje nismo imali naravno na početku i znamo dosta toga više o gdje se može napraviti bolja organizacija. Tako da ja vjerujem da ćemo i ta iskustva koja smo stekli moći iskoristiti za bolju i bolju reorganizaciju. Nekako je, kako bi rekla, sukus tog jednog javnog diskursa koji je, kako bi rekla, ogorčen na taj fokus na COVID-19 i smatra da se zanemaruju drugi pacijenti i druge teške bolesti. Jučer dosta dobro sažeo u svojoj izjavi predsjednik Milanović. Poslušat ćemo tu izjavu pa ćemo to dalje prokomentirati. Ne bi mogla preživjeti još jedan lockdown, ali kad vidim što se događa u Velikoj Britaniji i u nekim drugim državama, onda molim Boga da sve prođe mirno i da izađemo što manje oštećeni u glavama iz ovoga. Ovo što se dogodilo možda ima neke veze neki dan i sa psihozom oko koronavirusa. Jučer sjedim, vozim me u autu i čujem vijesti na, nadam se da nije Hrvatski radio ili neki drugi. Kaže, evo, ne znam koliko, 350 novo oboljelih. To nisu oboljeli ljudi. To su ljudi koji su dijagnosticirani da su nositelji virusa. To je bitna razlika. Neki dan me zove prijatelj čiji punac u jednom slavonskom gradu, ajde da ne kažem kojem, je ugradio stent. I to je 10. primjer slične vrste. Čovjek ima 75 godina. Prvo su ga 2 dana držali tamo na promatranju dok ne utvrde jel ima koronu. 2 dana. Dakle, to su sve jako provjereni podaci i nije prvi puta. Onda su mu ugradili stent, onda je bio na intenzivnoj i onda je trebao ići na odjel, ali su ga potjerili doma jer im je ušao korona na odjel. Dakle, čovjek je otišao doma, a nije trebao. Koliko takvih slučajeva ima u Hrvatskoj? Koliko ljudi se razboljeva? O tome govorimo od prvog dana krize. Od nedijagnosticiranih karcinoma.
od koronarnih oboljenja, teških kroničnih nezaraznih bolesti, koji ne idu na preglede, pa dosta više, mislim, nekih stvari. Ajmo početi normalnije. Vi ste onkološki kirurg, sami se zapravo cijelu karijeru nekako bavite onkološkim bolesnicima. Stoji li ovo što govori predsjednik Milanović da su oni u ovoj krizi zanemareni? Bojite li se vi eventualne epidemije teških oblika karcinoma zbog činjenice da jako puno ljudi sada zbog koronavirusa zanemaruje simptome i ne odlazi u bolnicu? Pa gledajte, sigurno da se čini sve da se ne, da niko kome treba zdravstvena skrb ne ostane zakinut. Pogotovo kad su u pitanju onkološki bolesnici ili znači, ljudi koji trebaju, znači, kronični bolesnici koji trebaju zdravstvenu skrb. Kriza je definitivno i u toj krizi moramo se svi zajedno potruditi naći najbolja rješenja, odnosno minimizirati štetu. Ja vjerujem, ono što je sigurno smanjeno i što vidim kao potencijalni problem je što su mnogi preventivni pregledi usporeni. Ljudi su što od straha, što od zbunjenosti raznim informacijama zbog šuma u eteru ili, kako ste rekli, sluđeni od informacija, više ne znaju je li sigurno otići u bolnicu ili nije otići, pa onda preventivne preglede stave sa strane. Sustav zdravstveni čini i liječnici. A je li se sustav i zatvara za takve preglede? Mi se čujemo gdje god dođe u bolnice, ali imamo jako puno već bolnica u kojima u nekom trenutku proboj virusa. Mi imamo poruku iz bolnice, nemojte dolaziti ako nije baš hitno. Nisu možda nužni ni neki kontrolni pregledi, otkazuju se mamografije. Gledajte, sigurno da ima situacija koje su izazovne. Međutim, upravo je to fokus cijelog problema kojeg moramo minimizirati štetu. A to je da su nam zdravstveni resursi ograničeni. Da ljudi nemamo. Ako će 100 medicinskih sestara i određeni broj liječnika se baviti COVID bolesnicima koji trebaju zdravstvenu skrb, onda ih nemamo za ostale bolesti. Prema tome, tu je stvarno, ne čuvamo zdravstveni sustav samo za COVID bolesnike, nego za sve naše građane i sve. Tu je izazov kako minimizirati štetu. Sigurno je da jedan dio koji nije nužan se odgađa za neko drugo vrijeme. Međutim, ja vjerujem da svi naši liječnici čine maksimalni napor da se sva potrebna, da naši građani koji trebaju specijalističku zdravstvenu zaštitu i dođu do svojih liječnika. Idemo se sad malo vratiti na tu komunikaciju. Vidjela sam zapravo ovaj apel koji je objavljen na dan kada smo imali rekordan broj zaraženi preko 1100 i ministra Beroša i vlade na Facebook stranicama. Išao je apel zapravo prema ljudima da, iako je vlada i vlast shvaćaju da je svima već lagano dosta i maski i uputa i stalno mjera koje se mijenjaju, da se zapravo proba sačuvati zdravstveni sustav i ne ugrožavati ga pridržavanjem striktnih mjera. Istovremeno postoje neka istraživanja, pa nešto je premijer Capak govorio o njima, da je zapravo smrtnost ovog virusa značajno manja od onoga što smo procjenjivali na početku ili čega smo se bojali na početku. Prema nekim istraživanjima one je tek oko 0,1%. Kakva su vaša saznanja o tome? Kakva je smrtnost? I je li onda zapravo cijela ova organizacija, kako bi rekla, je li pretjerana reakcija? Pa gledajte, to je, meni se čini da stvari trebamo vratiti na početak i treba očistiti medijski prostor i vratiti se na bitne stvari. A to je da ovo je za veliku većinu, pogotovo mladih, proći će kao lakša bolest. Mlada, vidimo tijekom proteklih 6-7 mjeseci, vidjeli smo i slučajeve gdje su mladi ljudi oboljevali teže. Međutim, to je ipak u puno manjoj mjeri, srećom. Mi danas znamo dosta toga više, ali još uvijek puno
toga ne znamo nego što znamo o samoj bolesti, o komplikacijama koje će ostati nakon toga. Da li zahvaća samo respiracijski sustav ili kakvi su pogođeni drugi sustavi. Što je sa imunitetom? Dakle, za sve to skupa treba vrijeme, trebaju znanstvena istraživanja. Mi imamo bolest, novi virus koji je tu među nama s proteklih 7 mjeseci i s kojim ćemo dalje nastaviti živjeti. Prema tome, mislim da stvari treba vratiti na početak, fokusirati se, jer mi smo u početku pandemije imali jasne poruke, jasno komunicirali. Ljudi su vjerovali, naši građani su bili vrlo disciplinirani. Trebamo svi zajedno biti odgovorni da tako se i vratimo na te pozicije, da učinimo čim manje gužve u informacijama. Za kraj našeg razgovora, dakle, razgovarali smo o tome koliko je izazovno razdoblje. Danas je praktički tek listopad, druga polovica listopada, mi već imamo punjenje tih kapaciteta intenzivne i oni koji su namijenjeni za liječenje od COVID-a. Dakle, kako sad stojimo u ovom trenutku sa tim kapacitetima po pojedinim bolničkim centrima ili regijama, da budemo precizniji? Vidjeli smo neki dan u Osijeku čak 80%. Imamo li jedan dio Hrvatske koji je zaista problematičan da neće se moći nositi sa ovim? Pa, ja mogu kompetentno reći za Zagreb i za ovaj dio, sjeverozapadni dio Hrvatske, ali tako je i komuniciramo s kolegama iz ostala tri velika centra. Dakle, kapaciteti su osigurani. Dakle, nama je tu puno manji problem smještanih kapaciteta unutar bolnica. Ono što je mogući problem i ono što vidimo zadnjih dana, to su iskakanja, znači nedostatak zdravstvenog osoblja. I to je ono na što moramo biti svi zajedno svjesni, jer gledajte, i naše zdravstveno osoblje, spomenuli smo je pojedino, pogotovo iscrpljeno, medicinske sestre, već sada prenapregnuto, a mi zapravo smo tek na početku izazovne jeseni i zime. Tako da vrijeme je da se svi zajedno uozbiljimo i da učinimo sve kako bi sa što manje štete po naše društvo i naše ljude izašli iz, preživjeli ovu zimu. Evo, iskreno se nadam da će ovaj apel doći do svih onih koji propituju ozbiljnost bolesti. Dakle, možemo reći da je COVID puno ozbiljniji za sam zdravstveni sustav nego za pojedinca. Možemo, da. Upravo zato, ako ne sačuvamo zdravstveni sustav u tom kontekstu kojeg ste rekli, ugrožavamo sve naše građane kojima zdravstveni sustav treba. Gospodine Lukšiću, hvala vam. Želim vam puno sreće u obavljanju ove vaše vrlo odgovorne dužnosti. Molim lijepo. Čuli smo dakle kako razmišlja liječnik, praktičar koji se svakodnevno u bolnici bori za ljudske živote, a sada idemo u Split, u centar Medils, razgovarati sa jednim od onih u koji često upiremo oči kada očekujemo izlaz iz ove situacije. Pozdravljam znanstvenika, našeg poznatog mikrobiologa Igora Štagljara. Dobar dan, dobrodošli u TNT. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Za početak idemo prokomentirati ove brojke koje posljednjih dana imamo, ove neslavne rekorde, preko 1000 zaraženih, danas na sreću nešto manje, 819 zaraženih. Po vama razlog za brigu ili ne? Evo, kaže predsjednik države, gledajte, to nisu sve novo oboljeli ljudi, nema razloga za zabrinutost. Gledajte, stanje sigurno još nije alarmantno, ali je zabrinjavajuće. Po meni je zabrinjavajuće i to ne možemo samo tako ignorirati. Jer očigledno je da se transmisija virusa širi. Prije tjedan dana je bilo negdje oko 500 slučajeva na dan, jučer oko 1100. I ja sam nedavno rekao, jučer u mom intervju za Slobodnu Dalmaciju, da sam mišljenja i volio bi da sam u krivu, da će do kraja sljedećeg tjedna možda biti čak i 2000 slučajeva. Prema tome, mislim da je sad bilo dosta sa apelima građanima i da moramo poduzeti neke strože mjere, ali očigledno ti apeli ne funkcioniraju.
Da, zanimljivo je vlada objavila upravo poruku i poziv na odgovornost i na svojoj Facebook stranici. Gotovo nijednog pozitivnog komentara nema na tu objavu. Ukratko, ljudi smatraju da su mjere neproporcionalne opasnosti koja prijeti od ovog virusa. Kako to komentirate? Vidite, građani Republike Hrvatske ne razumiju koliko je naš epidemiološki tim zajedno sa vladom dobro hendlao ovaj virus na samom početku pandemije. Prema tome, smrtnost od tog virusa je u Hrvatskoj negdje oko 1,6%. Mi za sada imamo negdje oko 88 smrtnih slučajeva po milijonu stanovnika. I kada to uspoređujem sa mojom drugom domovinom Kanadom, onda moram reći da je Hrvatska tu napravila jako, jako puno toga i puno bolje riješila ovu situaciju nego što je to riješila moja Kanada. I naravno, zbog toga onda građani imaju jedan osjećaj da je to čisto bezlazena bolest i onda misle da su sve ove mjere koje je vlada uvela na početku, kada su svi bili odgovorni i kada smo jako dobro riješili krizu i kada smo sada došli do drugog vala u koji bi čisto lako mogla situacija eskalirati, onda ljudi misle da je to sve prodavanje magle, znate, a nije, stvarno nije, jer mogla bi ova situacija stvarno rezultirati velikim brojem mrtvih do kraja godine. I kažem, nema razloga za paniku, ne želim širiti paniku i znanost sigurno ne želi širiti paniku, ali stvarno apeliram da napokon moramo biti odgovorni i moramo smanjiti transmisiju virusa što više, što manje se družiti u zatvorenim prostorima, nositi maske i raditi što više od kuće. Prema tome, to je jedino što nas do kraja ove pandemije može držati dalje od ovog virusa. Kad ste već rekli kako je zadaća znanosti da se, kako bi rekla, odgovorno informira javnost, da se ne širi panika, mnogi zapravo upravo u tom jednom, kako bi rekla, sukobu koji postoji unutar znanstvene zajednice oko ove pandemije vide dodatno gorivo za sve ove teorije zavjere koje se sada javljaju. Evo, primjerice, imamo taj podatak o smrtnosti virusa. Zna li znanost danas nepobitno kolika je smrtnost od ovog virusa? Mi imamo istraživanja nedavno objavljena čak i u biltenu Svjetske zdravstvene organizacije koji smatraju da je smrtnost ispod 0,1%. Evo, vi ste sad iznijeli podatak za Hrvatskog 1,6%. Jesu li takve razlike, to su ogromne razlike, između znanstvenih procjena zapravo i nekako gorivo za onda teorije zavjere o tome da je virus zapravo bezopasan i da je riječ o običnoj prehladi? Ne, taj virus nije bezopasan i ako gledate web stranice jednog od najpriznatijih svjetskih sveučilišta, to je Johns Hopkins, koji služi kao referenca u ove pandemiji, onda ćete vidjeti da je smrtnost od ovog virusa u Hrvatskoj 1,6%, u Kanadi 5%, u Meksiku nešto više od 10%, a globalno negdje između 1 do 3%. Prema tome, to su jasni podaci. I naravno da tu ima struja, različitih struja iz biznis svijeta koji žele ovu situaciju prikazati da nije toliko opasna, jer gledajte, naravno, svi imaju interesu da se biznis dalje razvija, da svijet kreće dalje i nama, naravno, svima nama je u interesu da ponovo krenemo sa našim starim načinom života, no međutim, stvarno ne možemo i ne smijemo ignorirati ove znanstvene činjenice koje nam ukazuju da ovaj virus nije bezazlen. I naravno, ima puno ljudi koji ga uspoređuju sa gripom. I moram reći odmah ovdje da se to ne radi o nikakvoj gripi. Gledajte, od gripe u diljem svijeta godišnje umre negdje između 200 i 600 tisuća ljudi. I to bez ikakvog lockdowna, bez ikakve distance, bez ikakve nošenja maski. Znači, sa jednim normalnim životom. Za sada je od COVID-19 umrlo diljem svijeta 1,1 milijun ljudi. U sve ove lockdowne, sav rad uz kuće, znači, nošenje maski. Prema tome, sami vidite da bi bez takvih mjera po svim matematičkim modelima koje su izračunali brojni vodeći svjetski epidemiolozi do sada moglo biti negdje oko 8 milijuna mrtvih. Prema tome, ovo nije bezazleno. Treba se paziti i nestrpljivo svi čekamo na cjepivo koje je jedini način kako ćemo se izvući iz ove krize. Evo, sad kad ste baš rekli, dakle, da po svim projekcijama i matematičkim i znanstvenim bi stvari bile puno gore da nije bilo lockdowna,
Još jedna od kontroverzi zapravo oko koje se lome koplja u znanosti i među mikrobiolozima i među epidemiolozima. Imamo znači poznatu tu famu ili raspravu oko švedskog modela. Može li se po vama steći imunitet krda bez cjepiva? A o tome su već napisane knjige, ja bih rekao brdo knjiga, i naravno svi uspoređuju taj švedski model kao jedan opuštajući model. Međutim, ja imam puno kolega u Švedskoj i razgovarao sam sa njima. Nije to bio tako jednostavan, blagi pristup krizi. Jedino je bila razlika u tome da su oni preporučali svojim građanima da ostanu kuće, da radi od kuće, i oni su se toga stvarno pridržavali. Međutim, da, nije bilo lockdowna. Znate same da uz takav model... Nije bilo lockdown, ali gledajte, sve jedno je Švedska do sada, znači sve serološke studije koje su tamo napravljene su pokazale da je u Švedskoj svega negdje 8% ovoga populacije bilo zahvaćeno tim virusom. Prema tome, ako bi samo pustili, a ne smijemo zaboraviti, pazite, ne smijemo zaboraviti da je Švedska po broju umrlih na milijun stanovnika u top 10 zemalja na svijetu. A prema tome, BDP joj je pao isto toliko koliko i Danskoj koja je uvela lockdown. Prema tome, Švedska nije, ama baš, nikako bolje prošlo od drugih skandinavskih zemalja. Znate. A sad, da li to možemo postići prokuživanje, znači tako da pustimo virus da kola populacijama? Mislim da definitivno ne možemo, ali pogledajte što se dogodilo u zemljama kao što su Švedska, Engleska, koje su u biti pustili da virus normalno cirkulira populacijom. Tamo ima jako veliki broj mrtvih, zdravstveni sustav im je bio zakrčen, bilo je puno slučajeva u Švedskoj gdje je onemoćale osobe nisu mogle dobiti potrebnu pomoć, davali su im morfij jer nisu imali dovoljno personala da ih tretiraju. Prema tome, ja nisam nikako za tu taktiku, a to je prirodno prokuživanje virusom. Prema tome, ja sam mišljenja da je jedino cjepivo to koje će nas moći spasiti od ove pandemije. Evo, uskoro ćemo razgovarati o tome koliko je blizu ili daleko to cjepivo. Idemo se samo još na trenutak vratiti na to je li uopće moguće kontrolirati to cirkuliranje virusa populacijom. Evo, u Hrvatskoj se zapravo ozbiljno razmišlja, već su stigle neke preporuke zavodima za javno zdravstvo, da se odustane od ovog organiziranog praćenja kontakata i tog lovljenja kontakata, jer to zapravo prestaje biti moguće. Epidemiolozi to više ne mogu uhvatiti korak. S time ostavlja se sve na osobnu odgovornost. Koliko će po vama to zapravo otežati znanstvenicima samo praćenje tih podataka o virusu, recimo održivanje smrtnosti, i koliko će po vama utjecati na širenje same zaraze? Gledajte, ovo je pitanje za epidemiologe. Ja nisam epidemiolog, ja sam molekularni biolog, ali moje osobno mišljenje je da ako nećemo moći raditi taj contact tracing, znači praćenje svih kontakata, da će to biti jako, jako teško. Virus će se proširiti populacijom i jednostavno će rezultirati velikim brojem slučajeva. Znamo da će toga veliki broj završiti u bolnicama, a onda znamo, kao što smo čuli od nekih doktora iz zarazne bolnice u Fran Mihaljević u Zagrebu, da 10% ljudi koji završi tamo bolnicu umre. Prema tome, ne smijemo dozvoliti to da zakrčimo naš zdravstveni sustav, jer znate i sami već da je virus ušao u bolnice, znači puno zdravstvenog personala je već kod kuće u samoizolaciji. Prema tome, ne smijemo dozvoliti da nemamo dovoljno zdravstvenog personala koji bi se mogao brinuti o bolesnicima koji su oboljeli od COVID-19. To nam se stvarno ne smije dogoditi. Ako nam se to dogodi, onda će stvarno biti problema. Postoje li procjene? Dakle, očito je da ne možemo znati jasno, jer sigurno u svakom trenutku nisu mogli ni epidemiolozi, niti struka uhvatiti svakog onog koji je zaražen koronavirusom. Imate li vi nekakvu procjenu koliko je zapravo svjetske populacije, a onda i Hrvatske, već došlo u kontakt s virusom, preboljelo ga ili bilo asimptomatski? Gledajte, na to pitanje nam jedino mogu odgovoriti takozvani serološki testovi. Znate, to su testovi koji će nam pokazati koliko je ljudi u određenoj populaciji došlo u kontakt sa tim virusom. Znamo da je to u Švedskoj negdje 8%, u Velikoj Britaniji negdje 18%, u New Yorku gdje su napravljene te serološke studije negdje 20%. Prema tome, da bi dostigli takozvani
imunitet krda, odnosno kolektivni imunitet protiv ovog virusa, mi moramo imati procijepljenost, odnosno prokuženost negdje između 60 i 80%. Ajdemo to zaokružiti negdje u aritmetičku sredinu 70%. Prema tome, još smo vrlo, vrlo daleko od imuniteta krda koji bi se dosegnuo sa takozvanim prirodnim prokuživanjem ovog virusa. Kada bismo mogli po vama očekivati to cjepivo? Vidjeli smo da je dosta dobro išlo Oxfordskom cjepivu, pa je to istraživanje bilo na neki način zaustavljeno. Nedavno je objavljen podatak, vijest, da je još jedno zastalo cjepivo koje razvija Janssen, također zbog jedne nuspojave. Što vi očekujete? Kada bismo mogli imati cjepivo? Pa gledajte, sve evidencije nam pokazuju da će se to dogoditi u sljedećih nekoliko tjedana. Već ćemo znati koja od tih 10 cjepiva koje se trenutno nalaze u odlučnoj trećoj fazi kliničkih istraživanja će pokazati najbolje rezultate. Kada to kažem, onda naglašavam da se sada u ovoj trećoj fazi ispituje efikasnost tog cjepiva. Znači u fazi 1 i fazi 2 kliničkih istraživanja koje su se odvijala na negdje 20 u prvoj fazi, negdje oko 200-tinjak u drugoj fazi. Sada se ta istraživanja odvijaju na jednom velikom broju ispitanika, više od 10.000, u slučaju ovog oksfordskog cjepiva čak i više od 50.000. I mi ćemo dakle ubrzo znati koliki je to postotak populacije koji se cijepio i koji je onda zaštićen infekcijom tog virusa. Neslužbeni podaci koji dolaze iz Oxforda nam kažu da bi to moglo biti čak i 80% za ovo oksfordsko cjepivo, što bi bilo jako, jako dobro. Prema tome, svi nestrpljivo očekujemo rezultate te treće odlučne faze kliničkih istraživanja i one će se dogoditi u nekoliko tjedana. Prema tome, već negdje krajem godine ćemo znati koliko su efikasni tih 10 cjepiva. I naravno, pošto se nalazimo u jednoj nesvakidašnjoj situaciji, vlade zemalja su uložile ogromna sredstva u razvoj tih cjepiva. Mi ćemo već krajem godine imati veliki broj doza spremnih za upotrebu, pa znači ona koja će biti dobra će biti naravno odmah primjenjivana početkom godine, znači negdje u prvom kvartalu sljedeće godine. Ona koja neće će se jednostavno baciti u koš. Dakle, vidite i sami da tu nalazimo u jednoj stvarno nesvakidašnjoj situaciji. Ali ja sam veliki optimista što se toga tiče i mislim da je cjepivo jedini način kako ćemo se spasiti ove pandemije. Još jedan put to ponavljam. Ne dijelite mišljenje vaše kolege Radmana, na čim ste upravo institutu koji je za program N1 rekao da vjeruje da spas može biti i to da se virus samo uništi? Već sam ja to rekao nekoliko puta. Miro je moj jako dobar prijatelj i znanstveni otac, međutim mi se ne moramo u svemu slagati. Evo, ja se u toj izjavi sa njim ne slažem. Mišljenja sam da ovaj virus neće samo tako jednostavno izumrijeti, već da će nas od te pandemije spasiti cjepivo. Prema tome, to je još jedna potvrda. Znanstvenici ne mora se uvijek u svemu slagati, ali također mogu ostati dobri prijatelji. Razgovarala sam sad prije vas sa gospodinom Lukšićem koji je koordinirala bolničko liječenje od COVID-19 u Zagrebu, u zagrebačkim kliničkim bolničkim centrima. Pa smo razgovarali o tome kako zapravo ova fokusiranost na COVID-19 utječe na tretman drugih teških bolesnika, posebno onih onkoloških. Kako je pandemija utjecala zapravo na razvoj vašeg lijeka protiv, kolokvijalno rečeno, protiv raka pluća? Da, mi smo u petom mjesecu ove godine objavili jedan rad u znanstvenom časopisu Nature Chemical Biology u kojem smo opisali 4 nova lijeka protiv jedne podvrste karcinoma pluća. Radi se o takozvanom adenokarcinomu pluća, takozvanom raku pluća nemalih stanica, koji je uzrokovan mutacijama u genu koji kodira za receptor epidermalnog faktora rasta. I mi smo pokazali da bi ta 4 potencijalna lijeka mogla pomoći negdje godišnje između 60 i 80.000 ljudi. Ta klinička istraživanja su se trebala započeti krajem ožujka u Princess Margaret Cancer Center u Torontu i ovdje u Hrvatskoj na znači KBC Jordanovac kojeg vodi naš priznati akademik Miroslav Samaržija.
i također u kolaboraciji sa profesorom Markom Jakopovićem. Međutim, zbog ove COVID-19 pandemije je to sve ukinuto. I ako me pitate kada će se to ponovo uspostaviti, kada ćemo moći započeti sa tim istraživanjima, ja mislim da ćemo morati čekati do kraja ove pandemije. I naravno, to je jedan veliki problem, jer gledajte, u Kanadi su obustavljena sva eksperimentalna klinička istraživanja na lijekovima protiv bilo kakvih karcinoma. Dakle, nalazimo se u jednoj vrlo teškoj situaciji i... Dobro, je li to po vama opravdano? Evo, čak i u sve ove nove podatke koje imamo činjenicu da je smrtnost od COVID-a negdje oko 1% ili nešto više. Je li opravdano, znači, baciti čitav fokus na to i na ovakav način onda u krajnjoj liniji unazaditi znanstvene istraživanja o istraživanju puno, puno teže bolesti? Da, to je veliki problem i slažem se sa predsjednikom Milanovićem koji je rekao da je to stvarno jedan od velikih problema. Međutim, moramo razumjeti da smo mi na samom početku ove pandemije, da nismo znali o čemu se ovdje radi. Znači, mi nismo znali koliko je taj virus infektivan, kolika će mu biti smrtnost. Na tome morali smo, svaki dan smo učili sve više i više o tom virusu. Svakim danom smo ta nova saznanja, znanstvena saznanja primjenjivali u liječenju COVID-19. Međutim, sada imate pravo, je došao čas kada bi morali reći da bi trebali napokon malo zaboraviti na COVID i početi možda sa kliničkim istraživanjima lijekova koji mogu pomoći puno više ljudi nego što je to COVID. Recimo, od karcinoma pluća je prošle godine u svijetu umrlo 1,8 miliona ljudi. Vidite, sada imamo negdje tek 1,1 milion umrlih od COVID-a. Ali još jedan put napominjem, morali smo se aklimatizirati, znači morali smo zapravo vidjeti koliko je taj virus opasan, koliko će on biti smrtonosan i nakon ovih prvih 10 mjeseci od početnih, znači prve infekcije koja se dogodila u Wuhanu u Kini, mi sada, mislim, smo došli do točke kada bi trebali reći ajmo sada raditi druge važne stvari, znači idemo sada liječiti i druge pacijente, jer sami znate da od karcinoma diljem svijeta svake godine umre 10 miliona ljudi. Prema strahujete li strahujete li od svojevrsne pandemije onkoloških oboljenja? Mnogi praktičari koji rade u bolnicama upozoravaju da što zbog straha, a što zbog činjenice da se zdravstveni sustav u strahu od pandemije zatvara, da sve manje ljudi obraća pažnju na simptome ili dolazi na preventivne preglede, sve manje preventivnih akcija u zaštiti od različitih vrsta karcinoma. Da, strahujem. Definitivno strahujem jer, gledajte, mogu vam reći jedan primjer iz Toronta. Znači, od početka ove pandemije, znači od lockdowna koji se dogodio 18. ožujka ove godine, do 1.8. su u 4 glavne bolnice u Torontu, a ja sam u biti asociran sa jednom od njih, to je Princess Margaret Cancer Center, i odgođeno 57 tisuća različitih procedura na onkološkim pacijentima. Pazite, 57 tisuća. Prema tome, definitivno to nije dobro i ja se jako bojim da će nakon završetka ove pandemije da ćemo imati puno, puno više onkoloških pacijenata kod kojih će vjerojatno tumori biti dijagnosticirani u trećem i četvrtom fazi, stadiju njihovog, znači u trećem i četvrtom stadiju onkološkog stadija. Prema tome, ja mislim da je to jako opasno i da ćemo sljedeće godine, kada ćemo napraviti sve statistike, definitivno vidjeti koliko je to zapravo, koliko smo zanemarili tumore. Gospodine Štagljar, kako za kraj onda pomiriti ove dvije stvari o kojima smo razgovarali? S jedne strane, činjenicu da imamo opasan virus za koji kažete da nije gripa, da nije bezopasan, da ugrožava zdravstveni sustav, a s druge strane izbjeći zatvaranje tog istog zdravstvenog sustava zbog koronavirusa za druge teško bolesne osobe. Što je vaša preporuka, recimo, gospodinu stvarno... Lukšiću? A gospodin Lukšić je istinski stručnjak u tom području, ja njemu ne trebam davati nikakve savjete, on zna jako dobro što treba napraviti. Međutim, stvarno moramo biti odgovorni. To sad, znači, ključ u pobjede u ovom virusu je da sada stvarno svi pokažemo jedinstvenost i da budemo ozbiljni kao što smo to bili u ožujku, znači travnju i svibnju ove godine. Mi smo se naravno malo opustili, to je i razumljivo jer, kao što sam već rekao, Hrvatska je izvrsno riješila ovu situaciju. Međutim, kao što vidimo, svakim danom ima sve više umrlih, broj
ovih novih slučajeva se jako povećava, prema tome da bismo omogućili ovim onkološkim pacijentima, kardiološkim pacijentima, ostalim pacijentima koji imaju različite bolesti, da dobiju njihovu preko potrebnu zdravstvenu pomoć, mi svi moramo biti odgovorni kako bi što manje zaštopavali na zdravstveni sustav. Evo, doslovno moje zadnje pitanje. Jako puno se sada i od strane stožera odgovornih u zdravstvenom sustavu, vi također šaljete poruku prema građanima, spominje ta osobna odgovornost. Posebno se na neki način apostrofiraju pri tome mlade osobe. Nedavno sam imala situaciju da je jedna meni bliska osoba, mlad čovjek, student, ja bih rekla vrlo, vrlo inteligentan, vrlo talentiran, svestran, pitao mene i supruga, zar vi još vjerujete u COVID-19, zar vi još vjerujete u taj koronavirus? Što bi mu vi odgovorili? Na koji način osvijestiti kod mladih koliko je taj virus opasan i za što je zapravo opasan? A ja bih mu rekao, dečko, nemoj biti sebičan. To bi bilo najjednostavnije što bi mogao reći, jer naravno taj virus je skoro pa i bezopasan za mlade ljude, nažalost za one koji imaju imunokompromitirani sustav, imunološki sustav. Međutim, treba biti stvarno savjestan i treba reći tom mladom studentu kako bi se on osjećao kada bi znao da je on prenio taj virus na njegove roditelje, na njegove bake i djede ili na strica i tetu, ujnu i ujna, ujaka koji su onda od toga umrli. Prema tome, to se može dogoditi. To je ono što mladi ljudi zaboravljaju. I moram priznati da su u ovom slučaju jako sebični. Znači, oni misle samo na sebe, znači da njima neće biti ništa, ali ovo je za starije ljude jako opasan virus. Prema tome, mislim da bi to bilo jako porazno kada bi rekli da se samo tako želimo riješiti starije populacije. Mi se moramo boriti za svaki život i to je ono što se liječnici kada potpišu Hipokratovu zakletvu bore. Prema tome, treba biti odgovoran, treba biti savjestan i treba svima pokazati da se sa tim savjesnim ponašanjem ćemo do pojave cjepiva u biti imati što manji broj novo zaraženih, što manje umrlih i nakon toga, mislim, negdje sredinom sljedeće godine ćemo se već polako vraćati svojim normalnim životima. Gospodine Štagljar, hvala vam puno na gostovanju u Točki na tjedan. Hvala i vama na pozivu.